Pozdravljam vas sve u posljednjoj epizodi ove druge, moje druge radionice. I počet ćemo odmah in medias res, što bi se reklo. Abasidski prevrat je, kao što smo već nekoliko više puta spomenuli, stvorio nove civilizacijske okolnosti u kojima je centar države sa Levanta prebačen u Mezopotamiju i time je jedan od zahtjeva opozicije u vrijeme umajatskog kalifata bio ispunjen, a to je da se malo poboljša status nearapskog stanovništva u državi. To je donekle i učinjeno. Dakle, u državu u kojoj je dalje dominantno vladali Arapi, dakle, kalif je bio iz arapske dinastije, dominantna, dakle, klasa društva jesu bili etnički Arapi, ali utjecaj pokornih naroda, pogotovo onih naroda koji su imali visoku raniju civilizaciju, to su pogotovo Perzijanci, je bio sve jači i jači. I doći će do razine da će oni početi utjecati na samu unutarnju politiku kalifata. Abasidska civilizacija bila je jedna potpuno multietnička civilizacija. Dakle, civilizacija u kojoj koja je bila i multikulturna, i multietnička, i multikonfesionalna, u kojoj su stvarali pripadnici raznih naroda, iako uz dominantne Arape, naravno tu su i bili i Perzijanci, kao i brojni drugi i pokorni narodi drevnog Bliskog istoka, a i puno istočnih krajeva. On je Bagdad, kao nova se centar kalifata, postat će mjesto koje je i na neki način sad puno bliže samom geografskom centru države, ali također je i mjesto koje gdje je arapski element puno bliže nearapskom elementu. Zbog toga će na arapsku kulturu u to vrijeme početi utjecati i brojne druge kulture. S jedne strane grčka, sa druge strane perzijska, indijska i brojne druge. Upravo ovih nekoliko minijatura koje sam prikazao na ovom prvom slajdu prikazuju zapravo kakav je bio intelektualni život tog doba. Dakle, to je bilo vrijeme gdje se ljudi okupljali, gdje je počeo prevoditi ono što nazivamo klasičnim prevoditeljskim pokretom, gdje su se počele prevoditi djela, i ono što većinom ljudi znaju, to je naravno za velike prevođenje sa grčkog, koje je po legendi počelo kada je kalif Mamun, sin najpoznatijeg abasidskog kalifa Haruna Rašida, u navodno u snu mu se jednom ukazao Aristotel. I po tom snu, naravno, san je vjerojatno kasnija nekakva legenda koja se počela kasnije vezivati uz Memuna, ne moramo u tom snu tražiti ikakvu realnost, ali legenda kaže da mu se u jednom snu javio Aristotel i zatražio od kalifa da osnuje nekakvu instituciju koja bi nekako omogućila da grčko znanje ostane živo, ostane na neki način, bude aplicirano u ovim novim okolnostima. On je to naravno i učinio, osnovana institucija Bejt al-Hikma, koja nije, da tako kažemo, kako ju neki nazivaju akademijom i tako nešto, koja je više bila nekakva velika kalifova knjižnica, gdje su se mogle pronaći različite knjige, na arapskom, ali i na brojnim drugim jezicima. Postoje neke teorije koje kažu, koje na osnovu nekih povijesnih izvora različite vrste pokazati da je u principu bagdadsko društvo tog vremena onako kako je recimo pisao Ibn Nadim u svojim Fihristu, odnosno katalogu, gdje je u principu bio on kao jedan glavni, da tako kažemo, kalifov glavni knjižničar, odlučio je popisati sve knjige koje su u to vrijeme bile čitane u Bagdadu. I stvorio je jedno sjajno djelo koje se i danas nezaobilazan izvor za kulturnu povijest abasijskog društva u 9. 10. stoljeću, kada je popisao zapravo koje knjige ljudi čitaju i što se čita. Neke teorije kažu da je u principu velika većina stanovništva, slobodno barem stanovništva, u to vrijeme u Bagdadu bila pismena. Odnosno da su barem znali čitati arapski jezik, a možda i neke druge jezike. Prevođenje sa grčkog je odmah počelo, dakle počela su prvo, ona je u stvari počela još nešto i ranije, naravno, i u početku to je bilo prevođenje
Siris sa koje su često dakle bili Sirici, dakle prevođenje grčkog s prevođenje preko sirijskog, dakle ne direktno iz grčkog, nego jer Arapi su tek tada u to vrijeme počeli učiti grčki jezik preko sirijskih prijevoda, a sada je prvi put počelo i direktan prijevod sa grčkog na latinskog. Prevođena su naravno bila djela grčke filozofije, logike, grčkih znanosti, poput astronomije, medicine, botanike, zoologije i također brojni drugi, dakle, tako kažemo, sa prve strane ove utilitarne stvari, a sa druge strane brojna djela koja nisu bila toliko utilitarna kao, na primjer, matematika ili geografija, nego djela kao što su, nego i nekakva brojni razne gnomičke misli i rečenice pripisane nekim grčkim filozofima ili sedmorici grčkih mudraca ili brojnim drugim ličnostima iz drevne Grčke, koje su sada ponekad u nekom okrnjenom obliku dolazile u arapska u velika dijela arapske edip književnosti. On je sa druge strane u državi je počeo sve više i više jačati perzijski element. Taj perzijski element, naravno, bio sve svjesni vlastite moći i vlastite civilizacijske snage, jer su bili svjesni da imaju i veliku predislamsku prošlost, i počeli su sve više i više se interesirati za tu prošlost. Čak i među onima koji su naravno već prihvatili islam i bili muslimani su shvatili da je pisana baština drevne Perzije je vrlo velika, pa su počela biti prevođena i velika dijela Perzijanaca, prvenstvena dijela o upravljanju državom i dakle sva dijela koja su mogla biti korisna u kalifu i upravi, državnoj upravi. Priručnici kako se ovo za državne činovnike, dakle, sve vrsta djela. I treća vrsta, recimo, treća velika vrsta literature je dolazila iz Indije. Dakle, razne vrste indijskih priča, basni, bajki i tako dalje, koje su bile Arapima u to vrijeme vrlo zanimljive. Prva među njima je Kalila i Dimna. Kalila i Dimna je jedna od, onako kako bi mnogi rekli, najzanimljivijih i najugodnijih za čitanje priča uopće u povijesti književnosti. Riječ je o drevnoj zbirci basni koja potječe iz drevne Indije, poznata je tamo kao Panchatantra, i još u vrijeme Sasanida perzijski vladar Hozro je zatražio, kad je čuo da postoji takva jedna zbirka priča i da je ona vrlo, vrlo zabavna i poučna, zatražio da se prevede. Ona je tada prevedena na srednjoperzijski jezik, a kako su u to vrijeme utjecajni u bagdadskom društvu utjecajni bili veliki perzijski intelektualci poput Ibn Mukafe, imali su ideju da takva djela prevoditi sa perzijskog na novi jezik kulturnog života u zemlji, a to je arapski jezik. Tako je nastala Kalila i Dimna. Kalila i Dimna su u stvari dva šakala koja vidimo ovdje na ovom ljevostici iz ovog jednog arapskog rukopisa, koji su likovi jedne od tih priča. U principu ima ono što imamo, postoji Kalila i Dimna je doživjela svoje transformacije u brojnim kulturama koje je došla. Ona će biti toliko proširena da će u principu se te priče proširiti na diljem čitavog kulturnog svijeta. One će doći vrlo rano u Bizant, biti prevođene u Bizantu i u čitavom onom svijetu koji pripada bizantskoj civilizacijskoj ikumeni. U tih 15 priča, odnosno basni, u principu uključuju životinje u kojima se, i naravno kao što znate, basne imaju tu poučni karakter, one trebaju djecu poučiti na neki način, a i upravo tome je ova vrsta književnosti i nastala. Ona je u ovom kontekstu o kojem mi sad govorimo, ona je bila ono što će se kasnije u orientalnim književnostima nazivati takozvani zrcalo za prinčeve. Dakle, vrsta knjiga koje su služile kalifovim prvo sinovima, a onda i generalno djeci visokih državnih dužnosnika i općenito
i elite tog društva, da na neki način im kroz vrlo jednostavni šalje priče u kojima djeca mogu uživati, mogu spoznati neke stvari o upravljanju državom. Dakle, da im jednostavno im se pojasni što se smije, što se ne smije, kako se treba ispravni vladar odnositi prema podanicima itd. Trenutno moram spomenuti svoje kolege, naime na Freie Universität u Berlinu, je traje već godinama i trajeće još neko vrijeme, jedan vrlo zanimljiv znanstveni projekt koji se bavi upravo civilizacijskim prenošenjem kalile i dimne iz raznih tradicija. Dakle, od početka indijske preko perzijske, kasnije arapske, grčku i brojne drugu. Taj projekt vodi Beatrice Grindler i očekujemo velike, velike stvari iz tog projekta. Dakle, ove riječi o priči koje su prevedene na velik broj svjetskih jezika i o kojima se uživa već stoljećima. Druga velika ličnost ovog razdoblja je Džahis, jedan od najvećih, mogli bismo čak reći, uopće intelektualaca u povijesti, podrijetlom iz Basre. Džahis je bio, uzeo sam namjerno ovu sliku, čovjek koji je toliko bio opsjednut skupljanjem znanja, najraznovrsnijih vrsta znanja, da je sakupio, kako kaže legenda, ogromnu knjižnicu. I tako barem kaže legenda, neki kažu da je to samo legenda, nije to trenutno ni bitno. Jednog dana su sve te hrpa knjiga koje je u svojoj biblioteci skupio, mu je pala doslovno na njega i ubila ga. Tako kaže jedna legenda, da su ga u stvari tolika ljubav prema skupljanju najraznovrsnih knjiga je ga je u stvari ubila. On, Džahis, djeluje u vremenu koje sam, kako sam spomenuo, bio, kako sam spomenuo u prvoj radionici, bio predmet, bilo vrijeme šubizma. Dakle, vrijeme kada se brojni drugi nearapske zajednice u državi, prvenstveno je u ovom istočnom dijelu države su to bili Perzijanci, počeli ne samo izražavati sve veći interes za svojom vlastitom baštinom predislamskom, nego su počeli u principu iskazivati neke vidove šovinizma prema Arapima. Da su civilizacijski superiorni Arapima, da ih Arapi nisu ništa veliko doveli, što donijeli, što oni sami još nisu imali, i da u principu Arapi trebaju učiti od njih, a ne oni od njih. Upravo u tom periodu djeluje i Džahis. Neka od djela koja nam je on ostavio su zapravo pripada nekakvoj trajnoj baštini čovječanstva. Prva od njih je čuvena knjiga životinja. Knjiga životinja je jedno iznimno zabavno i poučno i nada se informativno djelo, u kojem, iako ga neki optužuju da je u principu samo epigon Aristotela, to je potpuno pogrešno, mislim da su moderne analize Džahisove knjige životinja pokazali koliko u principu on duguje Aristotelu, a koliko je u principu tu sam njegov input bio veliki. Knjiga životinja je u stvari, da tako kažemo, enciklopedijsko djelo i možemo reći prvo od tih djela koje su u principu pripravila put, a kasnije ćemo vidjeti još nekoliko primjera njih, kod recimo Ibn Kutejbe ili Ibn Abdurabiha i nekih drugih učenjaka, koji su u principu postavili temelje žanru klasične arapske enciklopedije. Dakle, dijela koje pokušava u sebi skupiti svo znanje do vremena života autora o određenoj temi. Prva od tih tema su naravno bili ona tema koja je naravno vrlo zanimljiva, to su životinje. Džahis je tako u knjizi životinja podijelio, dijelo je dakle podijeljeno u principu kao što su podijeljene moderne enciklopedije u 360 da tako kažemo dijelova, cjelina. Svaka od tih cjelina je posvećena jednoj životinji. Dakle, opisao je 360 životinja, kao što vidimo recimo žirafu ili noja. Dakle, svaka od tih, možemo da tako kažemo, koristimo moderni enciklopedijski termin natuknica, donosi sve informacije koje bismo trebali znati o određenoj životinji. Dakle, sve informacije poput informacije koje nisu danas sa neke znanstvene strane nama bitni, ali nam puno zapravo govore o iznimno zabavne za čitanje i puno nam govore o kulturnom životu tog vremena. Dakle, gdje se
kojim krajevima postoje različite vrste tih životinja, gdje su najveće te životinje, koje životinje nesu najviše jaja, koje životinje imaju najljepše, gdje imaju najljepše najšarinije perje i takve. Dakle, vrlo šaljive priče. U sve to su, naravno, u svako od tih izvještaja o nekoj životinji, donosi se vrlo često i stihovi o koji su pjesnici ispjevali o toj životinji, neke poslovice o toj životinji, anegdote, tako dalje. Dakle, u principu, dijelo koje ga danas kad čitamo nam, kao prvo, iznimno je zabavno za čitanje, a i puno nam informacija govori općenito o životu tog vremena. Oko čega još danas postoje velike neki prijepori oko toga, je da li je on zaista svojim djelima 1000 godina prije Charlesa Darwina tvrdio da postoji evolucija po principu prirodne selekcije. Postoje dijelovi knjige životinja u koje zaista jesu, da tako kažemo, je on zaista pisao o prirodnoj selekciji, iz čega neke izvode da je u principu razvio teoriju evolucije. Kasnije ćemo neke vidove toga imati i kod Miskaveha, ali u principu to je otvoreno recimo za raspravu. Nekakve vrste prirodne selekcije jest kod njega, to ima dvoga. Da li se iz toga, i to je nešto što je u principu bilo opće prihvaćeno u znanosti tog vremena, to uopće nije sporno. Iz toga zapravo bismo mogli i reći da u principu on govori o evoluciji i da je prihvaćao evoluciju kao istu teoriju 1000 godina prije Charlesa Darwina. To ostavljamo ime koje se bolje razumiju to, ali u principu ima ideja da je u principu evolucija nešto što se može čitati iz knjige životinja. Druga velika zanimljiva djelo je njegova čuvena knjiga Škrtaca. Knjiga Škrtaca je također jedno vrlo zabavno djelo u koje je on kroz niz šaljivih anegdota želi prikazati koliko je u principu loše biti škrt. Dakle, koliko je, riječ je u principu anegdotama u kojima se škrtac najčešće je predmet poruge zbog svoje škrtosti ili dođe u neku neugodnu situaciju, i poruka je naravno da ne treba biti škrt i treba izbjegavati škrca i da je treba u principu biti široke ruke. Postoje razne druga čitanja tog dijela, kao na primjer da je dijelo odgovor na šubizam. I da su u principu, ako se malo promotre likovi škrtaca u tim dijelima, onda vidimo da su u principu škrci većinom Perzijanci, a ovi, dakle, vrlo ljudi koji su spremni trošiti novac na prijatelje i tako dalje, koji su vrlo gostoljubivi, koji će se učiniti sve za svog gosta, su Arapi. I da to u stvari on na jedan način odgovara na šubiste, na taj način da kaže da je u principu, da su Arapi i u tome bolji od Perzijanca, jer imaju to jedno beduinsko kulturu gostoljublja i tu kulturu potrošiti novac, potrošiti sve što treba i metak za gosta ili za prijatelja, dok Perzijanci kao jedna urbana civilizacija to ipak nisu, oni ipak paze na izdatak, paze koliko na što troše. Treće veliko djelo je njegova vrlo zanimljiva knjiga Jasnoća jasnog izražavanja. Ovo je u principu, da tako kažemo, prvi neki priručnik arapske stilistike, prvi veliki, da tako kažemo, enciklopedijsko djelo u arapskoj stilistici, koje nam donosi također vrlo, koje nam je vrlo zanimljivo arabistima za analizu razvoja arapskog jezika u tom periodu. Naime, arapski jezik, kada je jezik ogromne multinacionalne i multijezične civilizacije, kao medij koji je raširen na ogromnom prostoru, naravno, pogotovo urbanim cjelinama, poput Bagdada i brojnih drugih manjih gradova, dolazi u kontakt sa nearapskim elementom. Dakle, i čak i nesemitskim, dakle, na primjer, perzijskog jezika. I naravno, to dovodi s jedne strane do njegovog, što bismo mogli reći, što da, iz moderne perspektive ne bismo rekli kvarenje, ali oni su to naravno u svojoj perspektivi gledali kao kvarenje jezika. Da ulaze nearapske riječi, da se kvari jer ne Arapi ne mogu izgovoriti iz neke arapske glasove ispravno i tako dalje.
on na tako nudi recimo brojne primjere koji su nam danas vrlo zanimljivi za proučavanje razvoja arapskog jezika. Ima recimo jedna anegdota vrlo zanimljiva gdje kaže da daruje savjet i kaže da treba biti, da treba biti vrlo oprezan pri ženitbi, jer da kaže u Basri su se mnogi Arapi oženili sa Perzijankama, ali kaže od toga mnoge loše stvari dolaze iz takvih mješanih brakova, da tako kažem, jer kaže sinovi su od perzijskih majki pokupili loš arapski jezik. U principu, dakle, one Perzijanke nisu znali dobro, nisu mogli shvatiti dobro arapsku fonetiku, savladati, nisu dobro znali sam jezik. Pa kaže, ima recimo neke primjere, ljudi se recimo smiju jednom čovjeku koji kaže iftahu sujufakum. Dakle, otvorite svoje mačeve, što nema smisla, jer se na arapskom kaže sulu sujufakum, isukajte svoje mačeve. Dakle, on na jedan način kaže, dakle, ovo je u stvari priručnik kako se jasno i lijepo izražavati na arapskom jeziku. Druga velika osoba o kojoj smo već nešto rekli je bio Ibn Kutejba. Ibn Kutejba je također bio Perzijanac, on je bio perzijskog podrijetla, ali je potpuno bio uklopljen u arapsku kulturu tog vremena. Dakle, on ne samo da će biti uklopljen u tu kulturu, nego će fanatično braniti od šubista. Dakle, do razine koja je u principu bila fanatična. On je autor tih dijela o kojima već bilo riječi, u kojima on brani u principu da su Arapi u svemu superiorni i u znanostima i općenito načinu života superiorni nearapskom elementu u državi, prvenstveno Perzijancima. A također je, kao što sam jučer spomenuo, autor velike svoje enciklopedijske studije Poezija i pjesnici, gdje je on u principu kronološki dao biografije i neke stilističke observacije i neke najpoznatije stihove svih najpoznatijih arapskih pjesnika od Ibn Kajsa pa do njegova vlastita vremena. Dakle, to je u principu prvi izvor kada se bavimo arapskom poezijom u klasičnom arapskom poezijom do vremena Ibn Kutejbe. Bio je iznimno, kao autor bio je iznimno bogat, ostavio je na desetke i desetke vrlo vrijednih djela i svaka od njih su nam u principu bavio se dakle, neobičnim riječima u Kuranu, neobičnim riječima u poslaničkoj tradiciji i vrlo je u gotovo svim vrstima znanosti je ostavio važna djela. Drugo veliko djelo koje nastavlja onu tradiciju koju je recimo započeo Džahiz, je njegovi čuveni izvori informacije. Izvori informacija su iznimno važno djelo za kulturnu povijest, zato što je riječ u principu o enciklopediji u stotinu poglavlja, koja kroz svako od tih poglavlja posvećeno je određenoj temi. Dakle, zamislite da se nalazite u društvu, bagdadskom društvu 9. stoljeća, na primjer, koje je multinacionalno, multikonfesionalno i vi ste recimo želite ući u intelektualnu elitu tog društva. A ta intelektualna elita je zaista intelektualna elita, dakle ona odlično govori, odlično poznaje arapski jezik, poznaje poeziju, poznaje onoliko koliko treba znati naravno o svim ostalim znanjima, dakle čak i nearapskima. I da bi ušli u društvo, da tako kažemo, džentlmena tog doba, dakle da ne biste ispali budala i da ne biste ispali neuk čovjek, vi naravno morate skupiti određen veliki broj znanja. I upravo tome je namijenjena njegovi izvori informacija. Dakle, izvori informacija imaju stotinu poglavlja o stotinu tema. I za svaku od tih tema koje nude sve moguće informacije o određenoj temi o kojoj bi obrazovan svijet tog vremena, dakle intelektualna i kulturna elita tog vremena, mogla raspravljati na svojim noćnim druženjima, ovo što bismo mogli nazvati kulturnim salonima tog vremena. Dakle, od tema o vrstama jela i pića, tema o ženama, tema o vrstama, o poeziji, o najrazličitijim temama o kojima bi se u takvom društvu moglo razgovarati i u kojoj bi čovjek mogao pokazati svoje znanje o nekoj temi. Dakle, mogao bi, u ovoj knjizi će čitatelj naći citate one poezije o nekoj temi, naći će poslovice koje bi mogao na nekom od takvih okupljanja
ispričati neku takvih poslovica i ispasti jako pametan, načitan. Dakle, sve ono što bi jednom čovjeku pomoglo da ispadne, da može odati dojam obrazovane osobe koja može stremiti nekakvoj intelektualnoj eliti. Treća od tih velikih dijela koje bismo mogli spomenuti je jedinstvena ogrlica Ibn Abdurabiha. Ono je također enciklopedijsko dijelo koje je, već nam svojim imenom kaže kako je organizirano. Ono ima 25 poglavlja, također posvećeno dakle, nekoj temi, kao što sam rekao, tema mogu biti recimo konji, pa ćete onda imati praviti pametni informacijama poput gdje su najljepši konji, gdje žive najbijelji konji, kakvi konji su, koji su konji najbrži. Sve ćete to ćete moći citirati stihove poznatih pjesnika o konjima, ispitati neku poslovicu ili tako dalje. Jedinstvena ogrlica podijeljena je od 25 poglavlja i svako od njih nazvano je po nekoj vrsti dragog kamena. Zajedno sve te skupo 25 dragih kamena čini jednu ogrlicu. I kad čovjek prouči svaki od tih 25 kamena, on u stvari postane, da tako kažemo, stručan i opremljen dovoljnim količinom informacija da može u društvu ispasti načitana i obrazovana osoba. Najveće možda djelo opsegom od svih ovih je djelo koje sam već spomenuo, a to je knjiga pjesama Abul Faradža Isfahanca, dakle, koje je jučer bilo riječi. Ovdje sam vam pokazao jedno moderno arapsko izdanje, koje vidite ovdje, ako se ne varam, ima 25 svezaka. Dakle, riječ je o dijelu koje je zaista sveobuhvatna enciklopedija u najboljem smislu te riječi, gdje je on sakupio, na dijelu je radio 50 godina i na dvoru Sefu Daule, onog vladara o kojem smo jučer govorili kad smo pričali o Mutanabiju, i pokušao je sakupiti svu vrstu poezije koja je u to vrijeme bila poznata, zajedno sa nekim informacijama o autoru i sve što bi moglo biti korisno. Dakle, također za proučavanje kulturne povije, naravno tu je u samoj knjizi pjesama sačuvanje niz anegdota, niz gnomičkih izjava od kojih su neke imaju korijene još u antičkoj Grčkoj i tako dalje, koje danas pomažu nam za identifikaciju nekih stihova kod nekih pjesnika i tako dalje. Dakle, ne prevaziđen izvor, klasični izvor za kulturnu povijest Arapa u 10. stoljeću. A to je po ovom opsegu prilično vidljivo o kakvom dijelu govorimo. Jedna također vrlo zanimljiva dijela o kojoj smo već spomenuli je knjiga užitaka i druženja od Ebu Hajjana Tauhidija. To je dijelo iz kojeg je također dijelo istog žanra, dakle, koje nudi, kako samo ime kaže, knjiga užitaka i druženja, razgovore koje bi se mogli, teme za razgovore sa primjerima koje bi mogli voditi ljudi u intelektualci na nekim večernjim druženjima, u tim kulturnim salonima Bagdada tog vremena. Dakle, od Ebu Hajjana potiče ona izjava kad sam rekao da svi neki narodi imaju nešto veliko, pa tako Arapi imaju veliku poeziju i retoriku. Dakle, niz isto tako vrlo zanimljivih tema u kojima bi se ljudi mogli razgovarati tim prilikama. Sve ova djela koja sam spomenuo pripadaju nečemu što se naziva adab, odnosno edeb književnost. Riječ adab u suvremenom arapskom se najčešće prevodi kao književnost, odnosno ono što bi bilo literatura u evropskim jezicima. U principu to nije bilo, moderno nekakvo širenje tog pojma na generalno svaku književnost. Ono što nazivamo edeb književnošću u klasičnoj arapskoj kulturi je naziv za upravo ovu vrstu, dakle, književnost koja bi trebala ono što kaže arapski glagol adaba, dakle, odgojiti. Dakle, kao što mi kažemo danas da je edeb, je kod nas u stvari, kod nas koji ne govorimo arapski jezik, dakle, u nearapskom kontekstu je u principu edeb znači odgoj, da kada se neko kaže, ali odgoj u principu, odgoj u smislu da je netko
primio nekako obrazovanje, da se zna lijepo ponašati, da zna lijepo razgovarati s ljudima i tako dalje. Dakle, kada se neko, za neko kažemo da je lijepog edeba, onda kažemo upravo to. Dakle, on je čovjek koji se zna ponašati u društvu, koji zna lijepo razgovarati, koji je kulturan, koji zna vrijednost lijepih stvari poput poezije, koji zna lijepo sa ljudima raspravljati i tako dalje. To je u principu to. Dakle, ovo je vrsta književnosti, lijepe književnosti, u najboljem smislu, dakle ono što beletristika zaista i znači, je koje bi trebalo pojedinca jednostavno odgojiti i od njega učiniti lijepog kulturnog građanina tog društva. Još jedno također vrlo veliko djelo u koje pripada ovom žanru je i Zamahšarjevo proljeće nevinih. Isto također vrlo, vrlo vrijedno djelo edeb književnosti. Zamahšar je jedan od najvećih intelektualaca ovog vremena, samog početka, znači pripada već kasnije nešnom periodu, 11. stoljeću, i on je, potječe dakle sa dalekog istoka, iz Horezma, i iako je pripadao mutezilitskoj struji islama, to nije spriječilo da je u principu njegov tefsir i njegova knjiga Kuranske egzegeze je najcijenjenija knjiga Kuranske egzegeze sa jezičnog stajališta. Dakle, on je u principu, što se tiče kao autor, njega kao autoriteta u pitanjima arapskog jezika, bez premca je. Po mnogima najveći autoritet u pitanjima arapskog jezika svih vremena. Sakupio je ogromnu količinu, dakle, djelo, dakle njegova kuranska egzegeza je najlingvistička, da tako kažem, najviše ide u stilističke nijanse arapskog jezika, u objašnjavanje nekih riječi koristeći primjere iz predislamske poezije i tako dalje. Dakle, iako mnogi ne mogu preći preko toga da on nije pripadao sunnitskom islamu, nego da je bio pripadnik mutezilitske sekte, ne mogu mu usporiti njegov izniman autoritet u pitanjima jezika. Najveći autoritet na pitanjima arapskog jezika ikad je Zamahšarj. Ovdje dolazimo i do možda jednog od najpoznatijih dijela ovog perioda, iz također ovog perioda, znači negdje 11. stoljeća, a to je Ibn Hazm. Ibn Hazm je veliki učenjak bio, pripadnik danas nestale zahirijske škole islamskog prava, i intelektualac koji je par excellence. Živio je u Andalusu, u muslimanskoj Španjolskoj, u eri onoga što nazivamo era Taifa, odnosno era suprotstavljenih kraljestava, kada je nakon pada Umajatskog kalifata, nakon tri stoljeća njegove vlasti, čitav poluotok utone u kaos, kad se podijelio u niz suprotstavljenih i međusobno zaračenih državica koje su međusobno ratovale kroz narednih jedan dugi, dugi period. Upravo u tom periodu živi Ibn Hazm. Ibn Hazma, većina vas je za njega barem čula, ako nigdje drugdje, onda zato što je ovo djelo Golubićina ogrlica, zato što je Golubićina ogrlica spomenuta u imenu ruže, Ekova imenu ruže. Dakle, djelo, što je u stvari Golubićina ogrlica? Golubićina ogrlica, ili kako kaže podnaslov, knjiga o ljubavi i zaljubljenima, je u principu knjiga koja pokušava knjiga koja pokušava dati odgovor na pitanje što je to ljubav i što čovjek čini kada je zaljubljen i zašto on to čini, dakle kakve sve promjene i fizičke i psihičke kod čovjeka uzrokuje ljubav. On je tu naravno nasljednik platonske tradicije, gdje on zapravo, Platonov Fedar, dakle je, daje komentar na njega, ali ne direktno kao komentar, kako komentare u smislu kako to radi, na primjer, Ibn Rušd, kada recimo komentira Platona ili Aristotela, nego on želi napraviti svoju verziju. Dakle, on, poput Platona, pokušava odgovoriti odgovoriti na pitanje kojim se kaže bavio puno ranije Platon. Dakle, odgovoriti na pitanje što je to ljubav. Djelo je prevedeno na velike, imamo i kod nas prevedeno, djelo je prevedeno na ogroman broj jezika i jedno je od remek djela svjetske književnosti. Vrlo često se, kada se rade, par puta sam vidio to kada se rade pregledi 10 dijela svjetske književnosti koje morate pročitati,
bez prije ono prije 10 knjiga koje morate pročitati prije nego umrete. Uvijek mnogi kažu da je Ibn Hazmova Golubićina ogrlica jedna od tih, uz naravno Homera, Platona i prije njega i nekoliko i naravno kasnijih djela europske zapadne književnosti koja tu naravno uvijek ulaze u obzir ovih tih velikih 10 djela, često je Ibn Hazm upravo u tih 10 djela. Dakle, iznimno djelo za vrlo zabavno, puno nam govori o kulturnoj povijesti Španjolske u 11. stoljeću, kakve su bili odnosi, dakle, među spolovima u Španjolskoj u to vrijeme, vrlo, vrlo zanimljivo djelo za čitanje. Ovdje dolazimo do sljedećeg žanra prozne književnosti, a to je historiografija. Historiografija u principu je arapska historiografija nastaje iz žanra izvještaja, dakle ona se u principu ima svoju, možemo reći, još davnu pretpovijest u takozvanim izvještajima o ajam al-arab, odnosno danima Arapa, o plemenskim okršajima predislamskih Arapa. Kasnije su tu naravno došli magazi, odnosno izvještaj o vojnim pohodima poslanika Muhameda i kasnije prvih kalifa i iz svega toga, dakle, kao i iz tradicije provjeravanja provjeravanja lanca prenosioca neke poslaničke izjave, nekog hadisa, iz čega je nastala hadiska nauka, dakle provjeravanje isnada, odnosno linije prenošenja određenog hadisa, nastaje u principu arapska historiografija. Kao njenog rodonačelnika možemo uzeti Vakedija, koji je u principu opisivao prvi period, dakle, velikih arapskih osvajanja. Prva, najpoznatiji od njih je njegovo osvajanje Sirije u veliko, veliko, iznimno detaljno djelo, dakle, u kojemu je on opisao vrlo, vrlo detaljno, ne možete ni zamisliti koliko su to detaljna djela, opisao osvajanje, sve događaje, dakle, osvajanje Sirije od početka pa do njenog konačnog osvajanja, odnosno osvajanja Damaska. Drugi veliki autor, koji je također zanimljiv, jer ima i je Balazuri u svom dijelu, dakle, osvajanja zemalja. Osvajanja zemalja, dakle, kako samo ime kaže, govori o osvajanjima Sirije, Iraka, Perzije, Sjeverne Afrike i tako dalje. Ono što je također zanimljivo je da, na primjer, ima jedan dio gdje opisuje čak i opisuje zapravo Jadran u to vrijeme, dakle, vrijeme kad on piše u negdje u 10. stoljeću. Dakle, ima jedan opis istočne obale Jadrana, o geografima koji su opisivali Jadran malo više kasnije. Ali također Lazori nastavlja tu veliku tradiciju. Treći čovjek, izniman intelektualac, autor nekih od najvećih djela uopće. Prvo je jednog ogromnog, dakle, svog tefsira, kuranske egzegeze, je i Tabari. Podrijetlom, dakle, iz Perzijanac, iz Amola, i koji je autor velike djele Povijest poslanika i kraljeva. Dakle, to je ogromno, iznimno detaljno historiografsko djelo, koje u principu predstavlja, to je u stvari što možemo reći da je on u principu Tabari u stvari započeo ono što bismo rekli historija universalis, dakle, opća povijest, je on u principu prikazao povijest, da tako kažemo, od stvaranja svijeta, pa onda velika civilizacija Starog Orijenta pa onda predislamski arapski svijet i onda vrlo detaljno, i što naravno dolazimo, što je naravno bliži periodu u kojem on piše, negdje, dakle, u tada već 9. 10. stoljeću, dakle, on, što se približava tom periodu, on postaje sve detaljniji. Dakle, i ti događaji su
povijesti poredana po godinama i onda se tako se vrlo lako može tražiti i onda navodi sve događaje u kojima koji su se dogodili u toj godini vrlo vrlo detaljno uz prikaze uz raznih događaja bitaka i tako dalje sa dijalozima sudionika i tako dalje, dakle vrlo detaljno djelo i djelo je prevedeno kao što vidite na engleski jezik. Iako je riječ o djelu ogromnog opsega, dakle vidite po ovim zelenim knjigama engleskog prijevoda koliko je to djelo opsegom zaista veliko, ali bio je zaista veliki. O tome koliko je teško prevoditi Tabar je upravo zbog njegove veličine najbolje pokazuje činjenica da je preveden na njegova povijest zbog toga što je bila potrebna za historiografiju, jer je trebalo svakome ko se bavio poviješću orijenta u tom periodu, dakle u periodu do Tabarjeva vremena, je trebao Tabar, jer je on izvor bez kojega se ne može. Sa druge strane, prije puno godina je pokrenut pokušaj privođenja njegove kuranske egzegeze, iz koje je preveden samo i na kraju on je projekt zaustavljen i objavljen je samo jedan svezak. Dakle, to pokazuje koliko je u principu on ogroman i teško je u principu bilo kojoj izdavačkoj kući pokrenuti projekt prevođenja jednog dijela toliko ogromnog opsega. Drugi veliki povjesničar je Masudi, sa svojim dijelom vrlo zanimljivog naslova Livade zlata i rudnici dragulja. Dijelo je, Masudija inače često nazivaju arapskim Herodotom. To nije slučajno, zato što Masudi u principu jest arapski Herodot. Dakle, kao što za Herodota često kaže da on u principu i nije povjesničar i da se ne može reći da je on otac povijesti i da s time počinje grčka historiografija, jer Herodot to u principu i nije. Mislim, Herodota ste svi čitali, Herodot nije ono što bismo mogli reći klasičnim povjesničarom. On opisuje svoja putovanja u Babilon, u Egipat, u brojne druge krajeve, ali i onda u principu navodi informacije koje je čuo od lokalnih ljudi, bez da nešto pretjerano provjerava je li to točno, i onda on naravno kaže, oni kažu da je tako, meni se čini da baš i nije, ali evo ja ću se to svejedno zapisao. Ili oni su mi rekli tako, ja ne znam za ništa bolje, pa eto, neka ostane tako. Dakle, on je u principu, možemo reći da je posljednji logograf grčke tradicije koji opisuje svoja putovanja i šta je čuo o raznim narodima. Naravno, ponekad su dio opisi skita ili brojni drugih ponekad i fantastični kod Herodota, jer on jednostavno nije birao što će zapisati. On jednostavno zapisao manje više sve što je čuo i što mu se učinilo, pa kako kaže, tako su mi rekli, pa evo ja ću zapisati. A sličan tome je i Masudi. Dakle, Masudi nije klasični povjesničar, dakle, on nije poput Tabarija ili Jakubija ili nekih drugih koji navodi striktno događaje koji su se desili i koje je on vidio u nekakvim ranim izvorima i na koje se poziva da su opisani, nego u principu opisuje šta je čuo od nekoga. Recimo, zanimljiv je njegov opis i egiptolozi će biti vrlo, često ga vole egiptolozi zbog tog opisa. On je posjetio, na jednom od svojih putovanja naravno posjetio Egipat i Gizu, dakle tada nedaleko ovoga Fustata, i opisuje piramide. I onda on u principu kaže, neki kažu da su piramide građene, mislim, on je u principu fasciniran piramidama, jer jednostavno ne znam kako su one mogle biti izgrađene. I onda kaže, kao ja ne znam kako su izgrađene, neki kažu da su izgrađene na ovaj način, neki kažu da su izgrađene na neki drugi način, ja jednostavno ne znam, pa eto, nek to ostane dalje, ali mene jednostavno fasciniraju, svakog fasciniraju piramide, kao ono remek djelo gradnje. Veliki kasni povjesničar, iako ga u principu ne smatramo povjesničarem, u puno kasnijem periodu, dakle u periodu već 14. stoljeća, je Ibn Haldun. Ibn Haldun je dakle iz Magriba, dakle sa krajnjeg, da tako kažemo, krajnjeg zapada arapskog svijeta i poznati je u principu po knjizi koja je u principu samo trebala biti uvod. On je također napisao jednu opću povijest svijeta, a to je ta njegova čuvena knjiga Pouke, a i odlučio je da u toj svojoj povijesti svijeta stavi jedan predgovor. Predgovor je na arapskom mukadima. I upravo taj predgovor
ili tim mukadema, je ono što je po čemu je najpoznatiji. Taj njegov predgovor je u principu trebao biti uvod u povijest. Dakle, objasniti neke stvari kao objasniti što je to civilizacija, objasniti koja je razlika između nomada i sjedilačkog civiliziranog života. Dakle, što su beduini, a što i kako oni žive, a što podrazumijeva grad i civilizacija. Pa onda pitanja kao što je to društvo, što čini društvo, kako civilizirani život i civilizacija nastaju. Koji su uzroci propadanja civilizacije? O tome recimo piše na primjer nekih starih civilizacija kao zašto, što je dovelo do njihove propasti. Upravo zbog toga njegovu mukadimu smatramo prvom, da tako kažemo, knjigom sociologije. Dakle, knjigom koja se bavi pitanjima kojima se kasnije, sociologija naravno kao znanost tada još nije postojala, ali kojim pitanjima kojima se bavio prije Augusta Comta stoljećima ranije. Dakle, pola milenija ranije. Dakle, pitanjima kao što je društvo, zašto su nastale klase u društvu, zašto se društvo razvijaju iz nekih, da to kažemo, primitivnih oblika u neke razvijenije oblike društva i tako dalje. Dakle, knjiga koja je isto tako prevedena na brojne jezike svjetske, i koja je u principu nam jako mnogo govori o arapskom društvu, iako za njega postoji teza da je u principu on berberskog podrijetla, što je trenutno nebitno, i da nam on društvo, dakle, također zanimljivo je da je recimo on je pisao bio svjedok ranog razvitka, dakle, samog nastanka Osmanske države, i pisao njoj kao sili koja se pokazuje jako dobru organiziranost i koja bi mogla biti u budućnosti velika sila. To se na kraju i ostvarilo. Dakle, piše u vremenu kada se Osmanlije tek, i to piše puno daleko, dakle, to piše negdje sa područja današnjeg Tunisa. I tada već dolaze do njega neka informacija o Osmanlijama, i on onda kaže oni su iznimno dobro organizirani kao država i oni, njih čeka velika budućnost. Dakle, djelo koje je vrlo aktualno, vrlo zanimljivo za čitati i vrlo, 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 vrlo poučno. Ono što je također jedna karakteristika arapske kulture, koja u principu ne postoji, nije toliko izražena u nekim drugim kulturama, to je žanr iznimno plodan, to je takozvana povijest gradova. To je nešto što se u principu bilo iznimno, to je nešto što je manje više arapska specifičnost, nije toliko razvijeno u ostalim kulturama, Arapi su ga u principu doveli do savršenstva. Pa tako imamo ogromne povijesti Meke, pa imamo ogromne povijesti Medine, ogromne povijesti Basre, ogromne povijesti Kufe, imamo povijest, čuvenu povijest Bagdada, Hatiba Bagdađanina, dakle, ogromne, to su, vidite po modernim tiskanim izdanjima kolika su to ogromna djela. Još veće je čuvena povijest Damaska ibn Asakira. Ovo je izdanje koje ne vidim točno koliko ima svezaka, postoje izdanja koje imaju recimo po 70 svezaka. Zašto su ta izdanja tako velika? Ta izdanja su zapravo nešto čime je povjesničarima iznimno teško uopće se koristiti takvim izdanjima, ako uopće potpuno je nemoguće ih prevesti, jer pokrenuti projekt prevođenja ovakvog nečega je jednostavno nemoguće, ne bi se isplatilo. To su dijela koja toliko idu toliko detaljni su u povijesti nekih gradova i upravo ta detaljnost nam je danas korisna. Dakle, oni navode sve značajne ličnosti rođene u nekom gradu, sve značajne ličnosti koje su prošle kroz taj grad i nešto ostavile u tom gradu, sve redovito stihove pjesnika o određenom gradu, anegdote o određenom gradu, sve promjene u gradu u smislu nekih građevina, nekih institucija koje su podignute u gradu, sve promjene koje su podigli određeni grad u smislu kuga ili raznih drugih katastrofa. Povijest Damaska je danas recimo postoji ogroman broj studija imamo u povijesti Damaska, upravo zbog toga što imamo najbolji izvor za to. Dakle, pripada nešto kasnijem periodu, ali i ovim ranim periodima imate ogromne, vrlo detaljne studije o Damasku u vrijeme neke dinastije.
ili čak u vrijeme samo određenog vladara. Dakle, zašto su takve detalje, i dakle sve što je u Damasku u to vrijeme događalo, što je podignuto, što se događalo, sve te studije su bile moguće zbog upravo ovakve ogromnog opsega izvora kao što je na primjer Ibn Asakir. Dakle, to je, ne možete ni zamisliti koliko je ovo, da počnete ovdje čitati, ostali bi zaštođeni koliko je ovo bogato detaljima. Dakle, vidite već po opsegu knjige koliko svega tu ima. Još jedan veliki primjer, dakle ovo nije bilo samo ograničeno na ove istočne dijelove države, je na primjer Ibn Hatib, koji je napisao sveobuhvatnu knjigu o povijesti Granade. Dakle, povijest svog grada, Granade, koja nam je također izvor za period španjolske povijesti, andaluske povijesti, u periodu ratova Taifa. Dakle, ovim periodu zaračenih kraljestava na poluotoku, kada su dakle, gradovi poput Kordobe, Toleda, Sevilje, Granade i brojni Valencije i brojni drugih gradova bili u principu, njima su vladale međusobno zavađene dinastije i koje su međusobno ratovale, često su pomoć pozivali kršćanske vladare sa sjevera koji postaju sve aktivniji u rekonkvisti, ne znajući zapravo da time zapravo sebi čine štetu, ali u tim trenucima naravno ljudi o tome nisu razmišljali, oni su jednostavno imali neke svoje probleme međusobno. Dakle, za povijest, historiografski za povijest ovih ratova Taifa, Ibn Hatibova sveobuhvatna knjiga o povijesti Granade je prvoklasan izvor. Dakle, sve što se događalo u Granadi u to vrijeme, svi stihovi napisani u i o gradu su u tom dijelu. Dolazimo do novog žanra, vrlo zanimljivog, a to je geografija. Na početku imamo, možemo reći kao prvu ličnost, imamo Istahrija. Istahri je bio Perzijanac, koji je autor svoje čuvene knjige Putova i kraljevstava. Kolegica Nadija Danilenko iz Berlina, sa Freie Universität na Berlinu, je prošle godine doktorirala na ovoj temi. Upravo ovo koje vidite, Brilovu knjigu, je bio njen doktorat, Picturing the Islamic Age World, koju smo prošle godine imali isto nešto ovako slično, jedno Zoom predstavljanje knjige, i bilo je vrlo lijepo. Dakle, Istahri je, da tako kažemo, napravio prvu, dakle, knjiga Putova i kraljevstava je da kažemo, prvo veliko djelo arapske geografije. Uz ono što je ono po čemu je poznato, što je bilo u principu tema nadjenog doktorata, su ove karte. Dakle, ovo što vidite, na prvi pogled izgleda da su karte naravno smiješne i ne pokazuju realno geografske obrise nekih zemalja koje ćemo sad vidjeti. Dakle, ovdje na vidimo na lijevoj slici je Bahru Rum, dakle Bizansko more, što je bio arapski termin za Mediteran. Na desnoj slici vidimo Hurasan, dakle istočnu Perziju. Ovdje vidimo, na primjer, Irak. Dakle, na lijevoj slici vidimo Irak. A na desnoj slici, na desnoj slici vidimo, dakle, Kavkaz. Vidimo područje, što bismo rekli, južnim Kavkazom. Na prvi pogled čini vam se da su karte prilično netočne i nepravilne. Nisu one nepravilne, nego one u principu ne prikazuju geografske, jer one nisu karte za pomorce. Dakle, ne moraju prikazati obrise obale i tako dalje, nego u principu trebaju prikazati ono što se u arapskom zove masalik, dakle kopnene putove. Dakle, udaljenosti, one su vrlo precizne po udaljenostima, i to je u principu ono što oni, koliko kojeg grada do nekog drugog grada i tako dalje, ona je po tome vrlo, vrlo precizna. A to što je Mediteran ovdje prikazan na ovoj lijevoj slici smiješno je, nije nužno, jer ona nije u principu karta za pomorce. Karta za pomorce će malo više biti riječi kasnije. Ona, dakle, vrlo, vrlo precizno, i to je recimo Nadijen doktorat jako dobro pokazao, je pokazao udaljen kopne neke udaljenosti, po tome je on vrlo točan. Drugi veliki geograf u ovo vrijeme je Ibn Haukal. Ibn Haukal je autor djela poznato kao Slika zemlje.
Dakle, također ima ove karte koje na prvi pogled ne izgledaju ove. Dakle, ovo što vidite je isto također područje Južnog Kavkaza i Sjevernog Irana. I po tome je, dakle, opet vrlo je, karta možda izgleda ovako smiješna, ali je same geografske informacije u samom dijelu su vrlo korisne i vrlo, danas kad ih čitamo, nam puno zapravo govori kako se putovalo i tako dalje u to vrijeme, koliko su trajala putovanja i tako dalje. I dolazimo do možda najpoznatijeg, arapskog geografa uopće, a to je Idrisi. Idrisi je bio geograf, dvorski geograf prekjučer smo spomenuli na dvoru normanskog kralja Rogera u Palermu na Siciliji. Roger je, kao što su i većina Normana na Siciliji, bili prosvećeni vladari koji su znali iskoristiti svoje arapske i grčke podanike i njihova znanja koja specifično imaju, pa je tako izabrao i Idrisija da bude njegov dvorski geograf. Posljedica toga je njegovo vrlo, vrlo detaljno i vrlo, vrlo zanimljivo i vrlo izrađeno za čitanje, ali bogato informacijama djelo koje ovako ima poetski naziv Užitak onoga koji želi prijeći horizonte. Djelo je u to djelo i Trizi je napravio i ovu kartu svijeta, kartu, dakle, njemu poznatog svijeta. Dakle, vidite da je Mediteran ovdje ipak puno, puno točnije napravljen, pogotovo ako uzmemo u obzir, dakle, vrijeme kad je ovo nastalo, dakle, 11. početak 12. stoljeća, dakle, period kad je, ipak za taj period ovo je vrlo dobro znanje. Dakle, vidimo Siciliju, na koji je on u stvari bio zaposlen, vidimo Mediteran i zapadni i istočni, vidimo da su otoci dosta, vidimo i Siciliju i Baleare i ne znam, dakle, vidimo i Kretu i Cipar i Egejske otoke, da su manje više prilično točno ucrtani obalu Sjeverne Afrike, Atlantik, Španjolsku, čak vidimo i, dakle, otoke da gore u Sjevernom moru, Britaniju i to, Deltu Nila, Arabiju, putove oko Arabije, otoke u Indijskom oceanu i naravno govorimo o čitavom ovom Orijentu koji je vrlo, sve zapravo do Kine, koji je vrlo, vrlo dobro prikazan za period o kojem govorimo. Ono o čemu je, ovo je naravno karta je bila okrenuta, dakle, što bismo rekli obratno, dakle, jug je gore. Ova je karta, dakle, sa tekstom na umjesto arapskog napisana je latinska transkripcija, je, kao što možete primijetiti, dakle, gledate obratno, dakle, jug je gore, a sjever je dolje, vidite, dakle, što piše, dakle, Mletački zaljev. Mletački zaljev je Jadran. I ovo što vidite, dakle, na ovoj lijevoj, da tako kažemo, obali, je u principu istočna obala. A vidite, da je, naravno, gradove od gore imamo Bar, pa onda imamo Raguza i imamo, dakle, gradove, ovo je na obali, imamo Šibenik, imamo Zadar i tako dalje. Ovaj komad Arba, vidite Arba, dakle Rab i Baga, odnosno Pag, dakle vidimo dakle, neke jadranske otoke. Ovo je ogromna količina, naravno, zemlje koju vidimo gore desno je naravno Italija, pa vidimo, dakle, Kalabrija i tako dalje. Dakle, vidimo, dakle, ovo, to je odsječak iz ove karte koju vidimo gore. Dolazimo do narednog velikog dijela, a to je jedan poseban žanr, takozvani, mogli bismo nazvati, geografskih leksikona. Najpoznatiji predstavnik toga je Jakut. Jakut iz Hame je bio geograf, inače je bio grčkog podrijetla i njegov otac, njegov vrlo vjerojatno otac je primio islam, ali i koliko možemo pretpostaviti da je i samog Jakuta u stvari naučio grčki, moguće je da je sam Jakut čitao nekakve grčka djela u originalu, jer je autor njegov čuveni Rječnik zemalja. Rječnik zemalja je u principu jedan, gotovo smo mogli reći, enciklopedijski rječnik svih zemalja. Dakle, svaki toponim je naveden, dakle, točno je navedeno njegovo ime, dakle, da ne, i to
kako arapsko pismo ne piše, kako se u arapskom pismu ne pišu vokali, on je za svaki slučaj naveo hareket, odnosno vokalizaciju za svaki konsonant. Dakle, naveo je riječima da ne bi moglo biti nikakve dvojbe. Rezultat je da imamo jedno sjajno dijelo za proučavanje arapske onomastike. Dakle, prvenstveno za područje njegove rodne zemlje, dakle Sirije, odnosno Levanta, a onda i generalno ostatka svijeta, prvenstveno Mediterana. Dakle, ona nam jako dobro pokazuje onomastiku Sirije u njegovo vrijeme, dakle u negdje u 10. stoljeću, i to na način koji je iznimno detaljan. Dakle, navedeno je, djelo je ogromnog opsega, i navedeno je gotovo pa svako selo sa imenom. I to nam je jako dobar izvor za proučavanje onomastike, prvenstveno kažem, cijelog poznatog svijeta u to vrijeme, ali prvenstveno Sirije. Jako nam dobro pomaže u poredbenoj nekoj semitistici, da vidimo neko ime nekog toponima u Siriji, je li arapsko, je li predarapsko, potiče od nekog predarapskog jezika, i sa te strane, ili grčkog čak, sa te strane, sa stanovišta historijske onomastike, iznimno djelo bez kojega, naravno, ne možemo ikakav znanstveni rad o tim pitanjima uopće zamisliti. Napokon dolazimo i do jednog žanra, putopisa. Putopis je jedan vrlo, vrlo zanimljiv žanr od kojeg je arapska civilizacija ostavila nekoliko sjajnih primjera. Prvi koji je nekamo kod nama najvažniji je naravno Ibn Fadlan. Ibn Fadlan je kao kalifov posebni izaslanik, bio poslan na niz misija na krajnji sjever. Dakle, u principu dolinom Volge do samih najsjevernijih točaka, bismo mogli reći, Europe. Na tom putovanju on je sreo, on je upoznao više naroda, dakle Turke, turkijske narode, dakle turkijske narode sjeverne obale ovih, dakle, sa područja, dakle, sjeverno od Kaspijskog i Aralskog jezera, poput Tatara na Volgi i drugih, recimo, kipčačkih turkijskih naroda. Upoznao je na svom putovanju i stare Slavene i ostavio nam je nekoliko vrlo zanimljivih observacija o starim Slavenima i o vjerovanjima i običajima starih Slavena, koje na tim putovanjima, naravno, dakle, mogli bismo reći da putovanjima Kijevskom Rus i tim krajevima, dakle, istočnih Slavena, i ostavio nam je zanimljive informacije o Vikinzima, koje isto tako posjetio na tim putovanjima krajnjim sjeverom. Naravno, njegov putopis je preveden na niz jezika, uključujući nove naše slavenske jezike, upravo zbog toga što je zanimljiv za neku etnološku analizu ranih starih Slavena. On je bio jedan dio potke onog čuvenog filma 13. ratnik, drugi dio naravno vezan uz Beowulf, ali, kažem, ona priča o Arapinu koji je došao među Vikinge je u principu uzeta iz Ibn Fadlana. Dakle, on je jako vrlo, vrlo najbolji izvor, kažem, što se tiče za nekakve etnološke opise starih turkijskih naroda ovih krajeva, starih Slavena i starih nordijskih naroda, Vikinga. I zbog toga je, naravno, u ovim nezaobilazan izvor za historiografiju i ovih i Germana i Slavena, i prevedenje na većinu tih jezika. I u engleskom imamo, recimo, lijepi prijevod Richarda Fraya informacije koje on donosi su vrlo korisne. Drugi veliki putopisac je Ibn Džubejr. Ibn Džubejr je iz Granade i na svojim putovanjima je, kao što vidite, prošao manje više čitav Mediteran i jedan dio Bliskog Istoka. I
dakle u za period koji o kojem govorimo, dakle to je ovaj period, isti taj period o kojem kada je, kažem, Mediteran bio doživio jedan od svojih najljepših i najcivilizacijski najplodonosnijih razvoja svoje povijesti. Dakle, vrijeme kada Normani vladaju Sicilijom, kada Sicilija postane neki način centar Mediterana, kada se sjedinjuju sjeverna i južna obala, kada one zapravo međusobno komuniciraju, čak i kad su u vojnoj konfrontaciji, i kažem, između Berije tu se jedan izvor jer je ostavio vrlo, vrlo zanimljive opise. Njega će naravno još zasjeniti najveći i najpoznatiji arapski putopisac svih vremena, a to je Ibn Battuta. Ibn Battuta je iz Tangera, iz Maroka, i kao što vidite na svoja četiri putovanja je manje više prošao najveći dio tada poznatog svijeta. Na prvom putovanju prošao je Saharom, na prvom putovanju prošao je manje više južnu obalu Mediterana, veliki dio Hidžaz, Mezopotamiju, veliki dio Bliskog istoka. Nakon toga na drugom putovanju prošao je južnu Arabiju i istočnu obalu Afrike. Na trećem putovanju prošao je veliki dio centralne Azije, dakle Kavkaz, centralnu Aziju, Indiju, Šri Lanku, Indokinu, jugoistočnu Aziju, da bi došao do Kine, i na četvrto, na posljednjem putovanju proputovao je Saharu do Timbuktua. I njegovo, iako još uvijek nemamo na jedan od naših jezika, mislim, niti jedan prijevod, njegovi opisi su iznimno, iznimno zanimljivi. Dakle, on opisuje navike stanovništva, kako, što jedu, što piju, kako provode vrijeme, kako, čime se bave, vrlo zanimljivi, kakvi su, imaju nekakve, opisuje nekakve neke pozitivne običaje koje imaju, ponekad neke negativne običaje koje imaju neki narodi, kako se, različite informacije, kako se brinu za starije, kakve su odnosi u društvu, kakva kohezija postoji društvo, tako dalje, vrlo je zanimljiv. Ovo što je također zanimljivo je ovo njegovo treće putovanje. Na svom trećem putovanju posjetio je Bursu, koja je tada bila prijestolnica Osmanske države, i tada je upoznao sultana Orhana, dakle drugog sultana Osmanske kuće. Također je na ovim putovanjima centralnom Azijom bio je okonda, dakle opisivao je Mongole, običaje Mongola koji su u to vrijeme naravno imali, dakle, ove svoje ilhanate, dakle po velikim područjima, dakle centralne Azije, opisuje njihov mongolski način života, njihove čudne prehrambene navike i tako dalje. Dakle, što se tiče toga, izniman je izvor. I zanimljiv putopis na kojem god, kažem, prevedenje na veliki broj svjetskih jezika, i ostaje da danas ono sjajno štivo za zabavno, poučno, prepuno informacija, djelo koje je u principu jedno isto tako vrijeme djela književnosti. Novi veliki žanr koji nastaje u ovo vrijeme i koji je vrlo, vrlo specifičan je autobiografija. Autobiografija je nešto što je isto tako važan element klasične arapske kulture, iako se mora priznati da je ona ipak malo češća u ovim istočnim krajevima, dakle na Mašriku, nego u ovim zapadnim krajevima na Magrebu, ali ona je jedan žanr koji je nama danas iznimno koristan, jer imamo autentičan prvorazredan izvor iz prve ruke. Dakle, čovjek koji je proživio neke, ljudi koji su preživjeli neke događaje i o njima su odlučili napisati. Na prvi, to imamo, dakle, ta autobiografija može biti, da,
nešto što bismo nazvali intelektualnom. Dakle, najbolji primjer toga je Ghazali u svom čuvenom Izbavljenju od zablude. Izbavljenje od zablude je neka vrst njegove intelektualno-duhovne biografije u kojoj je on opisao na neki način svoj život, dao je prikazati svoj čitav život. Dakle, svoja intelektualna sazrijevanja, utjecaje, razne stvari u koje je vjerovao, pa je onda shvatio da su pogrešne. Intelektualne utjecaje na njega, njegov sukob, čuveni filozofski sukob iz njega sa Ibn Rushdom, gdje on piše nesuvislost filozofa, a onda je kaže da je filozofija nesuvisla i pogrešna, pa onda Ibn Rushd njemu piše odgovor, pa piše nesuvislost nesuvislosti, da je nesuvislo odbaciti filozofiju, da je filozofija nužna. Dakle, jedna njegova intelektualna biografija prve vrste, dakle, dijelo koje bi stvarno uvijek preporučeno za pročitati. Druga vrsta su autobiografije ljudi koji su proživjeli neke zanimljive historijske događaje. Najpoznatiji primjer toga je na istoku Usama ibn Munkiz. Usama ibn Munkiz je autor čuvene knjiga pouke. Knjiga pouke je priča jednog, Usama ibn Munkiz je bio, kako kaže ovaj naslov knjige, odnosno engleski prijevod u jednom jako dobrom prijevodu Filipa Hitija, An Arab Syrian Gentleman and Warrior. Upravo to je, dakle, Usama ibn Munkiz je bio jedan izniman intelektualac, bio je, dakle, što bi se reklo, vitez, bio je vitez, bio ali je izdan čovjek iznimne, čovjek koji voli poeziju, koji je iznimno načitan, iznimno otvoren, iznimno, kažem, vidi se iz njegovog djela njegova iznimna erudicija. On piše, naravno, u ono vrijeme, najžešćih križarskih ratova i opisuje levantijsko društvo u njegovo vrijeme. Dakle, on je sam posjetio Jeruzalemsko kraljevstvo, on je sam bio vrlo otvoren prema križarima, u smislu da je s njima otvoreno, iako je na neki način, što se vidi, dakle, on je, iako je to vrijeme konfrontacije, iako su, dakle, križarski ratovi, i to je vrijeme konfrontacije, ali s druge strane on komunicira sa križarima, sa nekima, dakle, on ima, on je putuje o tom tim društvom, on piše neke svoje observacije. Vrlo su zanimljive, dakle, jer je danas nama taj izvještaj, jer nam je, kao što sam rekao, prvoklasni izvještaj o križarskom društvu. Dakle, ono što, sa jedne druge strane. Dakle, imamo Vilima od Tira, imamo te nekakve križarske, da tako kažemo, povjesničare, a ovdje imamo jedan prikaz tog društva, Jeruzalemskog kraljevstva, u prvoj polovici 12. stoljeća iz pera jednog arapskog, dakle, putnika i erudita. Zanimljive su, recimo, njegove observacije o navikama, o nekim, kaže, negativnim navikama križara, da nisu baš, da ne paze baš na higijenu, da se ne znaju prati, tako te nekakve stvari. Da su nekim stvarima jako, jako primitivni, praznovjerni i tako dalje, ali, kaže, toga nije spriječilo da on u principu s njima komunicira vrlo lako, da se druže, i primjer toga imam, puno primjera toga imamo u ovoj knjizi. Sa druge strane, iz potpuno druge strane Mediterana, imamo Abdullaha ibn Bulugina, koji u svojem dijelu Obrazloženje pada Ziritske kuće u Granadi daje prikaz kuće kojoj on pripada. Naime, on je bio on pripada, Ziritska kuća je bila jedna od tih dinastija, koje su ratovale u ratovima Tajfa. On sam, Ibn Bulugin, je bio, da tako kažemo, kralj, iako kralj zvuči ovako veliko, a to su bile, dakle, mala sićušna kraljestva koja su međusobno ratovala, on je vladao Granadom. Kada su ti ratovi Taifa postali
jednostavno neizdrživ je, i pogotovo kada nakon pada Toleda, kada su snage Aragona zauzele Toledo, i kada njima zapravo stvari stanovništvo postalo jasno da ukoliko se oni nastave međusobno ratovati, da će ne samo pasti Toledo, nego pasti i brojni drugi veliki centri, iz Sjeverne Afrike dolazi jedna nova dinastija, a to su Almoravidi, i Almoravidi su u principu prihvaćeni bili od lokalnog stanovništva kao na neka vrsta osloboditelja koji će donijeti prosperitet, su jedno za drugom tu tajfska kraljevstva pokorili i ujedinili opet cijeli poluotok, odnosno onaj dio poluotoka koji je preostao pod svojom vlašću. Tada je i pala i Granada, i on je sam, Abdullah ibn Bulugin je odveden u Agdam u Maroko, i tamo je u principu u nekoj vrsti kućnog pritvora bio ostavljen, da ima živio je naravno vrlo lagodno, ali to je ipak bio kućni pritvor. Tamo je ostavljen da zapravo i tamo je živio do svoje smrti. Kad je shvatio da je u kućnom pritvoru, odlučio je prikazati povijest svoje dinastije, dakle Ziritske kuće, koja je u principu berberskog podrijetla i potiče Sjeverne Afrike, i povijest, dakle njihovu povijest. I također razloge zašto je došlo do tajfskih ratova, zašto su uopće došli do tajfskih ratova, i zašto su na kraju ta kraljevstva pala. Djelo je vrlo zanimljiva studija koja nam puno govori o tome, općenito o društvu suprotstavljenih tih španjolskih kraljevstava, i izvor je iz prve ruke, gdje čovjek koji je bio sudionik tih događaja i koji je bio kralj jedne od tih malih kraljevstava nam sam piše autobiografiju sebe i svoje kuće, i donosi razloge iz njegove perspektive zašto je došlo do pada njegove kuće i do svih tih kraljevstava, koje su greške oni sami radili, zašto su te greške pomogle suprotnim kraljevstvama, prvenstveno Aragonu i drugima, i Kastilji i brojim tim drugim kraljevstvima, da ojačaju i da postupno preuzmu jedno za jednom tih kraljevstvama, koja su naravno krunjena osvajanjem Toleda. Jedan drugi vrst žanra je ono što bismo mogli nazvati nekakva fantastična putovanja. Jedan od najboljih primjera toga je Ibn Tufejl. Ibn Tufejl je također španjolski autor, a njegovo najpoznatiji po, inače ono što bismo ga mogli nazvati ocem arapske epistemologije, čije se djelo Hejm ibn Jakzan u stvari može smatrati na neki način prvim filozofskim romanom u književnosti. Hejm ibn Jakzan u stvari je ime koje znači doslovno živ sin probuđenog. Znači samo ime koje u principu ne znači ništa, mislim, nema neko jasno značenje, na učio o glavnom liku. Dakle, to je u principu roman u kojemu se govori o jednom dječaku koji je rođen na pustom otoku. Dakle, on je rođen na pustom otoku i odgojila ga je u početku, dakle, ga je dojela antilopa, i kasnije su ga odgojile životinje, i polako, kako on raste, on upoznaje svijet oko sebe i polako uči. I u principu on racionalno spoznaje neke stvari, iako nikad nije bio, nikad nije imao kontakta sa ikakvom, što bi se rekao, civilizacijom. Dakle, on počinje prvo ponašati životinje u glasu, počinje se glasati poput njih, onda počinje promatrati, počinje shvaćati da postoji dan i noć, tako da se nešto mijenjaju, da postoji nekakve takve stvari, pa onda počinje promatrati noćno nebo, pa postane, vidi da su neke zvijezde grupirane u zvijezde, pa postane veliki učenjak u pitanjima astronomije, i na kraju kad dođe u kontakt sa vanjskom civilizacijom prvi put, kad upozna neke ljude, u principu on pokazao, on u principu uspio sva ona znanja koja imaju oni je i on ima. Dakle, na neki način se hoće reći da u principu čovjek može
čak i u postoji neka, da u principu čovjek kao, je kao biće, može neke stvari spoznati jednostavno, da je neka vrsta racionalnosti jednostavno u samom čovjeku, dakle usrećeno u samom čovjeku i nije nužno posljedica odgoja, obrazovanja i tako dalje. Dakle, on sam koji je živio na pustom otoku i koji nije imao nikog osim životinja je došao do nekih velikih spoznaja, spoznaja čak i koje nisu nužno opažanje, nego jednostavno, nego su stvari neki postulat etike i tako dalje, koje je, kažem, čovjek u divljini mogao spoznati. Djelo je doživjelo u renesansi veliki uspjeh, jer je prevedeno u Europi na latinski jezik kao Philosophus Autodidactus i utjecalo je na brojne druge primjere čovjeka na pustom otoku, dakle čovjeka koji je odgojen na pustom otoku, koji imamo brojne primjere u europskoj književnosti, gdje čovjek, dakle, kada je sam na pustom otoku, može sam, dakle, izvan čitave civilizacije doći do nekih, sam spoznati neke stvari koje su u principu, mi smatramo da su produkt socijalizacije u nekoj civilizaciji, u nekoj zajednici. Dakle, primjere koje imate u zapadnoj kulturi su naravno bezbrojni, takvih slučajeva u književnosti. Drugi veliki dijelo fantastičnog putovanja je dijelo najvećeg arapskog pjesnika Maharija iz Mare u Siriji, ili kako kažemo buntovnog arapskog pjesnika, zato što je odbacio sve, da tako kažemo, nekakve postulate tog vremena, pa uključujući i same vjerski postulat, jer u njegovoj poeziji imamo ono što bismo mogli nazvati ateizmom, dakle da on zapravo ateizmom rekli mu ovaj recimo da možda ksenofanovskog tipa, dakle koji ima recimo kod nekih grčkih filozofa, gdje on u principu kaže sve dovodi u pitanje, pa čak i naravno, pa čak onda odbacuje i nekakve vjerske dogme. O njemu je inače, na njegovoj temi je, na temi Marijevog nekog pogleda na svijet i kroz njegovu poeziju je inače magisterijao Taha Hussein, o kome je jučer bilo riječ. Tako da je njegov magisterij, ako se ne varam, je obranjen na Sorboni, nemojte me uhvatiti za riječ, je u principu vrlo zanimljiva studija o tom, o Mariju. Osim njegove poezije, najpoznatija je i njegova čuvena Postanica o oproštenju. Postanica o oproštenju je kao i Ibn Kazmova Golubićina Ugalica, također jedna od onih dijela koja se redovito smatraju klasicima svjetske književnosti, koja je svojim okvirima daleko nadišla samo arapsku književnost i postala je u principu jedno od onih temeljnih dijela svjetske književnosti. Kao što sam vidio već nešto spomenuo, opisuje se putovanje izvjesnog šejha u pakao i u raj, gdje on sreće neke pjesnike koji su zbog svojih stihova ili zaslužili da odu u pakao i da idu u raj. Pa su recimo u paklu susreće perislamske pjesnike, recimo Šanfaru ili kasnijih pjesnika Tabata Šaran ili neke druge pjesnike, dok na primjer pjesnike kao na primjer Aša, koji je puno pisao o vinu, je došao i na kraju se uspio zbog jedne svoje metije provući, da tako kažemo, u raj, ali pod uvjetom da u raju ne smije konzumirati vino. Dakle, vrlo, vrlo zanimljivo djelo i neki, prvenstveno na primjer, veliki španjolski arabist Miguel Palacios je u svojoj studiji o Danteu, o kojoj će više biti riječ u našoj narednoj radionici koja će se baviti srednjim vijekom, odnosno talijanskim humanizmom, je jako dobro ukazao na neke elemente, ne samo na neke elemente, nego na čitavu priču koja je naravno utjecala na Danteovu božanstvenu komediju. Tako da pozivam vas, o tome će biti malo više riječi u narednoj radionice o srednjovjekovnoj kulturi, gdje ćemo neke od ovih tema otvoriti sa primjerim. Ovo je sve, da tako kažemo, bila jedna visoka kultura, da tako kažemo. Dakle, kultura visokih slojeva koji su mogli uživati u
koji su mogli uživati u lijepoj riječi, u lijepoj poeziji, u beletristici itd. Naravno, postavlja se pitanje je li običan čovjek u ovim stoljećima, u čemu je on uživao, kakvu je vrstu književnosti on uživao, kako je provodio slobodno vrijeme. Jedan veliki dio stanovništva, naravno pogotovo izvan velikih centara, je bio i nepismen. Kako je on provodio svoje večeri? Dakle, riječ je o ljudima koji nisu išli u te kulturne salone, koji nisu raspravljali nekim visokim temama, koji se nisu hvalili svojim poznavanjem poezije itd. Kako su oni provodili svoje vrijeme? Među Arapima naravno postoji tradicija koju ste svi mogli čuti i vidjeti nju, a to je tradicija hakovatija, odnosno uličnih kavanskih izvođača, interpretatora, da kažemo, koji pričaju priče, koji prenose priče. Dakle, to je tradicija koja je danas vrlo bogata diljem arapskog svijeta, prvenstveno na Levantu. Dakle, i jedan dio postoji ona i u Egiptu, mada su ovi levantanski primjeri puno nekako nama poznati, gdje dakle imamo jedno hakovati, odnosno koji priča priče doslovno, koji je u kavani, koji najčešće, dakle, mjesto gdje se okuplja običan svijet, dakle ne prvoklasni intelektualci, ne ljudi koji vole lijepu poeziju i tako kažemo, nego ljudi koji su ipak, koji vole nešto da kažemo bliže njima. On naravno sjedi, ima uvijek nekakvu posebnu odjeću, nosi, kao što vidite, nosi fes i često ima neka vrst mača ili palice kojom u principu traži kada misli da ljudi su izgubili strpljenje, da ga više ne slušaju, onda često zna udariti u stol ili tako nešto da bi opet dobio pozornost koju zahtijeva, i onda na neki način čita iz neke knjige i priča priče, što bi se reklo. Dakle, te priče su često u formi ono što bi smo mogli nazvati epska poezija, koja ima često, dakle, neke narativne, koje dakle ima, može imati često narativne dijelove i priče. Dakle, priče u kojima mogu uživati obični ljudi koji naravno tu kupljaju, piju kavu i tako da, ili bilo koju vrstu drugog napitka prije nego što je kave uopće bilo, naravno, i slušaju narodne priče. E sad, kakve su to priče bile? Jedan od možda najpoznatijih primjera mediteranske dimenzije arapske kulture ovog vremena je Džuha. Džuha je vjerojatno historijska osoba koji je živio vjerojatno u Basri, negdje u okolici Basre, negdje u ranom islamskom ili u majatskom periodu, i bio je lokalni šaljivđija koji je imao običaj ljudima postavljati nekakva neugodna pitanja. Koja su često bila na prvi pogled ili bi ih znao na neki način dovesti u neugodnu situaciju. Te su na prvi pogled se može čitati, ako se čitaju te priče, na prvi pogled se one izgledaju smiješne. Na primjer, ona čuvena njegova anegdota gdje je Džuha Hatib propovjednik u džamiji i onda pita: znate li o čemu ću danas govoriti? I onda, navodno, džematlije u džamiji kažu: ne znamo. I onda on, navodno uvrijeđen, kaže: ako ste toliko, ako nemate uopće ideje o čemu bi ja, ako nemate uopće ideje o tome o čemu bi ja danas mogao govoriti, niste ni zaslužili da vam ja išta kažem. Pa onda, navodno, naredni put on opet pita: znate li o čemu ću danas govoriti? Pa, naravno, svjetina kaže: znamo. Onda on kaže: u redu, ukoliko znate, onda nema potrebe da ja kažem. I kad sad, naravno, ljudi u džamiji više nisu, ne znaju uopće kako sljedeći put odgovoriti, jer iskoristili su sve mogućnosti koje su jednostavno mogli, i onda navodno treći put se dogovore da će polovica džamije reći znamo, a polovica će reći ne znam.
I tada u tom trenutku, naravno, student hođa i za tu, i tu nađe, ispričam se, Džuha i tu nađe, i Džuha i tu nađe rješenje, pa kaže neka polovica koja zna, ispriča polovicu koja ne zna. Na prvi pogled to se naravno mogu činiti kao smiješne priče, ali tu u principu u tim pričama kojih ima veliko, veliko mnoštvo, ima vrlo mnogo istine i možemo tu reći da je ono da su te priče u stvari sokratovske. Dakle, on majeutički poput Sokrata pokušava na vrlo jednostavan način, kroz vrlo jednostavna pitanja, od svojih sugovornika natjerati ga da promisli o nekim stvarima i da u principu sam spozna neke velike istine. Dakle, kao što je to radio Sokrat, čija su pitanja, ako čitamo Sokrata kod, onako kako vidimo kod, recimo, najviše kod Platona, da su često da sokratovska pitanja na prvi pogled izgledaju glupa, ali su u stvari iznimno duboka. Dakle, isto to u stvari isto to radio Džuha. A Džuha je, i to je upravo ta jedna mediteranska dimenzija, postao element folklora, ne samo arapskog, nego i manje više svih mediteranskih naroda. Dakle, Džuhu priče o tom folkloru, te priče su naravno prešle arapski folklor i ušle, recimo, malteški folklor, talijanski folklor, brojne druge, kažem, folklore i diljem zapadnog Mediterana. Na istoku se pa je pak on postao sam Džuha je uz njegov suseživot i uz te njegove izvorni arapski dakle korijen priče su se vremenom Perzijanci ubacili mnoge svoje priče i onda su se koje su isto onda po legendi bile priče vezane uz Džuhu. Kasnije su to puno više toga učinili Turci i tu je puno više doprinio turski folklor, turski anatolijski folklor, pa je s vremenom on je došlo do spajanja arapskog Džuhe sa čuvenim likom iz turskog nacionalnog folklora, Nesrudin Hođom. I upravo je Nesrudin Hođa, koji je uzeo mnoge priče, Džuhine priče, i toko da je u stvari postao jedan s njime, je u principu postao dalje, je postao u principu jedan od temeljnih, uz Karađoza i neke slične, jedan od temeljnih likova u folkloru svih naroda jugoistočne i istočne Europe. Pa tako imamo te priče među Grcima, među Albancima, među južnim Slavenima generalno. Čak su te priče došle do istočnih Slavena, do Rusa i do brojnih drugih istočnih naroda. Dakle, dokaz koliko je jedan lik i priče o njemu, koje su bile pričane naravno na takvim, među običnim narodom, poprimile u principu zaista svjetske dimenzije. Druga su, na primjer, ono što bismo mogli nazvati arapska epika. Dakle, priče koje su Hakavati stoljećima pričali na takvim okupljanjima običnog svijeta. Ne, te su priče najčešće bile priče o jednom junaku ili o jednoj zajednici. Najpoznatije su, na primjer, ove. Azir Salim je bio čuveni lik iz predislamske arapske povijesti, davne predislamske povijesti, koji je sudjelovao, koji je bio pripadao plemenu Tahlib, i sudjelovao je u onom što se zove Rat Basus. Rat Basus je bio rat, 40-godišnji rat na samom kraju 5. i početkom 6. stoljeća između dva arapska velika arapska plemena, Badr i Tahlib, do kojeg je izbio zbog ubojstva jedne deve. A budući da je deva bila iznimno cijenjena u arapskom predislamskom društvu, to ubojstvo je pokrenulo lanac osvete koja je na kraju rezultirala ratom dva plemena. U jednom trenutku na vodstvo plemena Tahlib je preuzeo veliki junak Azir Salim, poznati još kao po kunji Abu Lejla, jer mu je imao kćer Lejlu, i tada je u stvari pleme Tahlib jako nadvladalo pleme Badr i pleme Bakr i pleme Bakri je tada natjerano na migraciju prema krajnjem sjeveru. On je naselilo
prostor istočne Anatolije i područje tog plemena se danas zove Diyar, znači zemlja plemena Bakr, odnosno Diyar Bakr u Turskoj danas. Dakle, neke od ovih priča koje su jako, jako, jako dugačke, kao što je priča o Azir Salimu, koje su ogromnog, ogromnog formata, su bile pričane. I naravno, te priče su naravno trajale danima i danima i ljudi bi dolazili i svaki dan bi naravno slušali Hakavatija kako priča te priče. Druga velika priča, recimo Sejf Ibn Zijazan, priča je o jednom također predislamskom jemenskom junaku koji je vodio otpor jemenskog stanovništva tijekom invazije Etiopije. Dakle, kao što sam spomenuo, kršćanska tada već Etiopija je pokrenula više ratova protiv Jemena, želeći naravno širiti naravno kršćanstvo u tom periodu. Kao vođa jemenskog otpora u to vrijeme koje je pokrenuo jedan, da tako mogli bismo reći, gerilski rat na onim, kao što ste vidjeli, one snike Jemena protiv etiopske vojske je bio Sejf ibn Zijazan, koji je naravno bio prikazan naravno u toj epskoj pjesmi kao veliki junak, kao nepobjedivi junak. Moguće je, imamo dokaze da je ova priča bila često pričana u Egiptu, na primjer u periodu, kasnom mamelučkom periodu u 15. stoljeću, recimo, zato što je Egipat u to vrijeme bio u čestim ratovima sa južnim svojim susjedom, sa Etiopijom. I da je moguće da su upravo kroz priču jednog jemenskog junaka koji ratuje protiv Etiopljana, su se Egipćani nekako identificirali sa njime i na neki način je ta priča upravo, znači nekog junaka koji ratuje protiv Etiopljana, bila u to vrijeme jako popularna. Drugi veliki junak je čuveni Antara, odnosno arapski, neki ga nazivaju i arapskim Ahilom. Antara je jako, jako lijepa epska pjesma. Antara je bio veliki junak, ali koji je bio crne kože, jer je bio izašao iz veze njegovog oca jedne crne robinje i bio je zaljubljen u izvjesnu Ablu, kako iznimno je bio zaljubljen. Ali njegov otac i Ablin otac je pristao da će ju dati Antari tek ako on izvrši niz, poput na primjer imamo u grčkoj mitologiji Herakla, tek ako on izvrši jedan niz, dugi niz zadataka. I naravno, kako epska priča naravno navodi sve te zadatke i lijepo ih pripričava, on naravno uspije sve te zadatke uspješno izvršiti i na kraju dobije naravno Ablinu ruku. Sljedeći imamo i ženski parnjak Antari, a ženski parnjak je čuvena knjiginja Zatulhima. Zatulhima je bila također vrlo popularna priča, dakle vrlo, vrlo često bila pričana u istom periodu, a priča je o legendarnoj junakinji čiji je otac htio sina, ali je dobio kćer. Ali ispalo je da je ta kćer legendarna ratnica. I priča o njenim vojskama koje ona predvodila, legendarnim njenim ratovima, su u principu bile iznimno, tako da je jednu, evo sad bismo dali iz modernih nekih perspektiva rodnih studija, bismo isto tako mogli tu puno toga zanimljivog reći, ali u principu imamo jedan priča, dakle, legendarne ratnice koja je bila junakinja slavne epske pjesme koja je iznimno dugačka. Dakle, moderna, sa sve ove pjesme, naravno, budući da je riječ o epskim pjesmama, postoje naravno u različitim varijantama. Moderne nekakvo, jer naravno različite hakavate su imali različite priloške koje su naravno svaki od njih je nešto svoje dodavao. Moderna arapske, postoje danas moderna izdanja ovih pjesama koja često imaju više tomova. Tako da to je riječ o jako, jako dugim pjesmama koje su hakavati danima pjevali. Jedna također vrlo popularna je, koja se bazira na zaista historijskoj ličnosti iz 13. stoljeća, je bila tako pjesma o Bejbarsu. Bejbars je mamelučki vladar, mamelučki sultan, koji je porazio 1260. porazio, znači samo dvije godine nakon pada Bagdada, je porazio u ključnoj bici, u bici kod Angeluta, je porazio Mongole. I nakon čega se Mongoli više nikad nisu oporavili, te su se naravno povukli na istok. Bejbars je u nekakvoj pučkoj viziji stanovništva tog vremena puno, puno nemjerljivo veći vladar nego što je bio Saladin. Saladin je naravno stekao svoju popularnost na zapadu,
počeći od Dantea, koji je njemu naravno pozitivne riječi i smješta ga naravno u Lim, pa onda kasnije naravno u tradiciji viteškog romana od vremena Waltera Scotta i dalje, kada on postaje uzor nekakvog viteškog vladara i zato u principu se Europljani dive njemu, Saladinu kao jednom viteškom vladaru od njemačkog cara Vilima pa do brojnih drugih, naravno on postaje simbol nekakvog viteškog vladara. Ali za lokalno stanovništvo, Saladin nikad nije bio toliko veliki junak. Pravi junak je bio Bejbars. I zato će priče o Bejbarsu biti te priče koje će u principu Hakavati pjevati i koje će biti popularne, jer su ljudi zapravo te priče htjeli slušati te priče. Dakle, on je u principu glavna ličnost križarskih ratova uopće u nekakvoj pučkoj svijesti. I posljednji od ovih, recimo, epskih pjesama, koja u principu ne govori o jednom pojedincu, nego govori o čitavoj zajednici, je ep Banu Hilal. Dakle, Banu Hilal, odnosno pleme Hilal, je jedno arabijsko pleme koje je u 14. stoljeću migriralo, dugi, dugi veliki put migracije napravilo prema krajnjem Magribu. I sa tim, sa njima, sa njihovim naseljavanjem na području krajnjeg Magriba, u principu počinje konačna arabizacija tog prostora. Dakle, do 14. stoljeća manje više taj krajnji Magrib bi bio jezično većinom berberofona zemlja. Tek sa migracijama plemena Hilal na to područje počinje jača arabizacija i arapski jezik počinje na tom području dominirati. Dakle, ovo je priča o migraciji čitavog plemena, kako oni od njihov put od preko Egipta pa do njihovog krajnjeg odredišta, dakle na krajnjoj sjevernoj Africi. I isto je također vrlo, vrlo popularna, najviše naravno na sjevernoj Africi, ali i u Egiptu i u puno širem pojasu. Dakle, vrlo jedna zanimljiva priča sve od ovih priča koje smo spomenuli, dakle Banu Hilal, dakle Bejbars, Zatul Himma, Antara, Seif ibn Ziyazan, Azir Salim su priče koje su u principu bile toliko popularne da se i danas redovito izvode, dakle, Hakavati ih i danas, dakle, svako ko ja, recimo, nisam imao prilike, a s obzirom na to kakva je Sirija, trenutno teško da će itko imati prilike u bliskoj budućnosti to vidjeti, ali, dakle, u svako ko je otišao u neku od tih kavana po Damasku, mogao i danas čuti Hakavatije kakve izvode te priče. I kao nekakav logični završetak, dolazimo do najpoznatijeg dijela arapske književnosti uopće. Dakle, dijela za koje je manje više svaka obrazovana osoba na svijetu čula. I ono što na neki način smatramo simbolom arapske kulture koje manje više svi znaju. A to su naravno Tisuću i jedna noć. Tisuću i jedna noć je nešto što je naravno dio opće baštine čovječanstva, priče o Aladinu, o Alibabi, o Sindbadu Moreplovcu su toposi svjetske civilizacije. Kao što imamo na primjer Antaru koji je recimo bio popularan, pa je recimo Rimski Korsakov napravio simfoniju o Antari, poznata njegova simfonija. Kada bismo pokušali pobrojati svaku instancu kada je Superija Tisuću jedne noći utjecala na neko dijelo zapadne provenijencije od vremena Galanova prijevoda prije puno stoljeća, pa do danas, dakle, dijela likovne umjetnosti, dijela glazbenih dijela posvećenih pričama iz Tisuću jedne noći, pa čak u 20. stoljeću i filmova posvećenih pričama iz Tisuću jedne noći, lista bi bila ogromna. Dakle, Tisuću jedna noć je ono što neki način smatramo na zapadu sinonimom
sinonim arapske kulture, iako je riječ, kao što sam već spomenuo, nečemu što Arapi stoljećima tek zapravo do modernog, tek do najmodernije, ne do moderne, nego najmodernije ere, u principu nisu smatrali umjetnički vrijednim dijelom. Prvenstveno, naravno, Arapi poeziju smatraju vrijednijom od proze, a pogotovo neku prozu koju smatraju trivijalnom, kao što se neki na prvi pogled mogu smatrati priče s 1001 noći, nisu u principu u arapskoj nekakvoj, za same Arape, bile popularne sve do najnovijeg vremena. Sa druge strane, njihova popularnost od prvih francuskih prijevoda pa do danas do tada je prošlo već 3-4 stoljeća, do danas je iznimna i jednostavno uopće neprocjenjiva. Što možemo u principu reći o pričama 1001 noći? Priče 1001 noći su najbolji omaž multinacionalnoj i multikulturnoj i multijezičnoj i multikonfesionalnoj i sve multi obasijskoj civilizaciji. Dakle, karakter te civilizacije koji je obuhvatio sve ranije kulture od indijske od indijske pa do grčke. Prije same osnove priče je u principu indijsko-perzijskog podrijetla. Sama priča je vrlo vjerojatno indijska, iako je naravno sa jakim perzijskim elementima, što vidimo i po imenima glavnih likova, dakle kralje Šahrijara i Šehrzade. Dakle, njihova imena su perzijska i to je očito jak je to taj perzijski element. I kasnije, naravno, uz taj izvorni nekakav perzijsko-indijski konglomerat priča, koji su poznati u jednoj perzijskoj zbirci poznatoj kao Hazar Afsane, odnosno 1000 priča, je kasnije, kojih nije bilo 1000, dakle brojka 1000 je ovdje simbolične naravi, kasnije su naravno došli brojne druge priče, u niz koje bismo mogli shvatiti kao niz koncentričnih kružnica. Dakle, oko prvih tih imamo priča indijsko-perzijskog podrijetla, imamo kasnije jedan bagdatski krug. Dakle, to su one sve priče povezane sa uz historijske ličnosti kalifa Haruna Rašida, njegove voljene Zubejde i brojni, dakle, tih likova vezanih uz priče o njegovom veziru Džaferu Barmekidu, prvo naravno intimusu i intimnom prijatelju, a kasnije koji kasnije će naravno pasti u njegovu nemilost i biti smaknut. Dakle, taj dio priča je naravno vezan uz bagdadski krug. Kasnije naravno će nastati još jedan širi krug, a to je ta takozvani kairski krug, kada priče dobivaju svoj manje više konačni broj kada ih zaista ima 1001, odnosno 1000 priča uklopljenih u tu 1001 osnovnu priču, a to je priča o Šahrijaru koji se zbog nevjerne žene i svaku narednu ženu odlučio nakon prve bračne noći ubiti, pa onda da bi spasila sve ostale žene. Šahrzada se odluči udati za njega i naravno svake noći mu pričati jednu priču koju naravno ne završi i onda naravno sljedeći put počinje, sljedeće večer opet počinje tu istu priču, ali naravno počinje i završi tu priču, ali počne i jednu drugu, a on ju naravno ne može ubiti jer svaki put želi čuti završetak priče. U kairskom nekakvom okruženju 15. stoljeća, dakle kasnom mamelučkom periodu, te priče su vjerojatno dobile konačan oblik i one su vjerojatno, taj onaj konačan oblik je onda došao na zapad. Same priče nam naravno pokazuju svo blago tih naroda koje su, tako kažem, Arapi pokorili, a onda uzeli ono nešto najljepše od njih. Dakle, to imamo u pričama o Sindbadu moreplovcu, priče o brojnim drugim brojnim drevnim narodima koji su naravno plovili morima. Više tih priča ima jasne korijene u pričama o Odiseju. Dakle, neke od tih priča recimo od Odiseja i Kirka i brojne druge priče su pronašle, dakle koja neka čarobnica koja pretvara recimo u Odiseji, koja Odisejeve dakle suputnike moreplovce
pretvara u svinje, je pronašla svoje, dakle, pa onda priča o raznim morskim nemanima, također imaju priče kao što imamo Silu i Haribdu u Odiseji, pa imamo priče, ne znamo, o Magnetnom brdu i tako dalje, u pričama o Sinbadu moreplovcu, dakle, te razne priče, te razni motivemi o raznim opasnostima koje moreplovca prate na moru su pronašle svoj nekakav pronašle svog junaka u Sinbadu moreplovcu. Brojne druge priče također imaju indijsko podrijetlo, imaju perzijsko podrijetlo, brojne druge priče drevnog orijenta, za koje se mislilo da su stoljećima ranije nestale, jer su nestala djela tih civilizacija o njima, pa imamo elemente, dakle, priče o mita o Gilgamešu, pa priča o legendarnom mudracu Ahikaru. Brojne od tih priča imaju svoje nekakve odsjaje u pričama o nekim junacima iz Tisuću jedna noći. Dakle, Tisuću jedna noći je jedan veličanstveni omaž s tom multikulturnom aspektu arapske civilizacije tog vremena i on je u principu jedan možda najbolji način da završimo ovu našu radionicu. Ja vam zahvaljujem na vašem strpljenju kroz protekla 4 dana i upravo time ja otvaram prostor za pitanja. Pa evo, nadam se da imate neka pitanja. Evo, ne znam jel me čujete. Čujem. Pa prije svega bih zahvalila na jako zanimljivom predavanju kojeg smo mogli nekako dobiti sliku o arapskom svijetu i svjetonazoru. I dok sam vas slušala, nekoliko puta ste spomenuli Aristotela, Platona, Ksenofanta. Bila je zanimljiva priča o Džuhi koji je praktički bio arapski Sokrat, ako se tako može reći, pa jel nam možete više malo reći kako je utjecala grčka filozofija na arapski svijet i općenito na njihovu filozofiju? To je zapravo trebalo čitavu jednu novu radionicu za to. U principu djelo utjecala je iznimno i može se to se vidi po činjenici da je sama riječ, arapska riječ za filozofiju, falsafa, u stvari arabizirana grčka riječ. Dakle, iako je utjecaj drugih filozofskih tradicija, imao utjecaja na klasičnu arapsku filozofiju tog vremena, dakle, prvenstveno perzijske ili indijske, sve to je neusporedivo malo u usporedbi sa utjecajem grčke filozofije. Dakle, utjecaj grčke filozofije je gotovo pa potpun u usporedbi sa bilo kojim drugima. Mnogi, kao na primjer Ernest Renan, će u 19. stoljeću išli tu vrlo daleko, pa su imali kod njega u jednom njegovom dijelu gdje on kaže da u principu arapska filozofija nije ništa nego grčka filozofija prevedena na arapski. To je naravno potpuno pogrešno, i to danas znamo da su ideje koje su danas neodržive. Jednostavno je zato što Arapi nisu samo preveli ta filozofska djela, nego su oni zaista nešto sa njima i radili. Oni su pisali neke komentare i oni su aplicirali neke vidove grčke filozofije u svom pogledu na svijet. Grčka filozofija jest djelovala na razvoj islamske misli u to vrijeme, dakle, i govorim i islamske misli samo, dakle, islamske teologije, jer teologija je nešto što ne dolazi u bilo kojoj vjeri kao božjoj. To je nešto što je produkt i ljudskog uma, dakle, rasprava teologa, dakle, koji u svojim raspravama pokušavaju naravno dati odgovore na neke teološka pitanja. Rasprava, dakle, najbolji primjer toga možda imamo u Ibnu Rušdu. Ibnu Rušd je, što se često kaže, najveći komentator Aristotela uopće. I to je zaista točno. Mi danas imamo njegove komentare
za većinu Aristotelovih djela, imamo čak i za neka Platonova djela. Imamo, na primjer, postoji njegov, on je napravio komentar Platonove države, ali ona je izgubljena. Postoji samo, ona je sačuvana u hebrejskom prijevodu, što je dokaz multikulturnog miljeja te Španjolske, dakle da su u principu se arapski i hebrejski tu bili, dakle jezici koji su ljudi međusobno čitali, prevodili i tako dalje, i on je recimo sačuvan u jednom hebrejskom prijevodu. Ali da se ostanemo samo na Aristotelu. On je manje više komentirao sva Aristotelova djela vrlo detaljno, dakle on ima, ali sve to pokušava aplicirati. Na primjer, što sve ovo naravno ne mi je činjenica da je on sa druge strane bio veliki malikijski fakih, dakle pravni učenjak. Dakle, on je pripadao malikijskoj pravnoj školi, u školi islamskog, jednoj četiri školi studentskog islamskog prava, a toga opet nije sprječavalo da Aristotel komentira Aristotela. Njegovi komentari Aristotela nisu samo komentari u smislu da on pokušava komentirati određeni odlomak Aristotela, što on zaista čini. On ide kroz Aristotela i ide kroz i onda objašnjava određeni odlomak. Ali on tu ide puno dalje. Naprimjer, uzimamo primjer Aristotelove poetike. On je napravio jedan jako dobar komentar Aristotelove poetike, ali budući da Aristotelova poetika govori o grčkoj poetskoj tradiciji, on je tu išao puno dalje, pa je objasnio koje su, na primjer, razlike između grčke i arapske poetike. Dakle, uzeo je od Aristotela kako Aristotel vidi poeziju i što je poezija za Aristotela, ali onda kaže u redu, kako to aplicirati u ono što mi Arapi, dakle mi Arapi imamo svoju poetsku tradiciju koja je drugačija od grčke, koja je posebna od grčke, i kako bi mi mogli ovo što je Aristotel rekao iskoristiti za sebe. I onda navodno navodi primjere koje su razlike između Grka i Arapa i tako dalje. Što se tiče same poznavanja grčke filozofije, Arapi su poznavali predsokratovce više na nekakvoj razini, anegdotalnoj razini, i oni su poznavali, recimo imamo kod Šahrastanija, u jednoj njegovoj dijeli religije i sekte, gdje on kaže, na primjer, da je grčka filozofija počinje sa Talesom, što mi danas naravno prihvaćamo, i da kaže da je Tales bio otac grčke filozofije. I to je točno. Dakle, oni su bili svjesni da postoje nekakvi predsokratovci, da postoje predsokratovske škole, ali kao što mi danas imamo, kao što i mi imamo u ovoj kasnijoj tradiciji filozofskoj, predsokratovce poznajemo na principu nekakvih fragmenata, tako su i oni. U principu sve što su znali o predsokratovcima su bili na principu nekakvih fragmenata koji su došli u arapske te dijela, između ostalog i dijela edepske književnosti, dakle gdje su nešto nekakve gnomske izjave i nekakve, što su oni rekli, pripisuje se da je rekao Tales, pripisuje se da je rekao Aristotel, pripisuje se da je rekao Pitagora, pripisuje se da je rekao Heraklit i tako dalje. Dakle, u principu nisu poznali, nekad je to zaista točno, nekad se može vidjeti da zaista neki od tih fragmenata i jesu fragmenti koji se mogu dovesti do Heraklita, Pitagore, Ksenofana, Zenona, Talesa ili bilo kog drugog predsokratovskog filozofa. Što se tiče kasnije, oni su poznavali naravno i Platona i Aristotela i post-aristotelovsku grčku filozofiju. U početku se mora reći jedna stvar. Dakle, u početku njihovo poznavanje je bilo, prvenstveno Platona i Aristotela, je bilo određeno njihovim poznavanjem neoplatonika. Jer prva stvar koju su oni zapravo prevodili i direktno, dakle, ili prvo sa sirijskog, a kasnije direktno sa grčkog, su bili neoplatoničari. I dakle, oni su u početku prepoznavali Platona preko neoplatonika. Dakle, a naravno neoplatonici vide Platona ipak kroz jednu aristotelovsku vizuru, ne direktno kao čistog Platona, nego kao Platona modificiranog Aristotelom. Tako da u početku oni su Platona vidjeli kroz, na primjer, Jambliha ili kroz Plotina. Dakle, ili neoplatonika generalno. Ili recimo ovoga
Dakle, u principu, dakle, ovi neoplatonici su kod njih bili nekakav prozor u Platona. Kasnije teh prevođenjem Platona, oni su u principu došli do samog Platona. Poznavali su također nešto i kažem, helenističke škole, prvenstveno recimo stoike, jer se vidi po tome kako oni recimo raspravljaju nešto o stoicima, pa kaže recimo neki stoici kažu ovo i ovo, pa kažu recimo, ne znam, Zenon kaže ovo i ovo i tako dalje. Dakle, to su u principu oni poznavali. Mora se imati u obzir da su oni poznavali stvari nekako vremenski. Dakle, nisu oni sve poznavali u početku, kažem, oni su imali pristup samo jednom malom dijelu grčke filozofije i to uglavnom neoplatoničarima. Znači, Plotinu i Plotonu i nekim, recimo, Jamblihu i tako neoplatoničarima. Onda kako su išli sve više i više prevoditi, sve više su poznavali veći korpus grčke filozofije. Dakle, i Platon i tako. To je naravno počelo sa velikim prevoditeljskim pokretom, sa Huneinom Ibn Iskakom, koji je počeo prvi sa prevođenjem dijela direktno. Iako nemamo manje više sačuvano ništa od toga, znamo iz nekakvih izvještaja kasnijih da je on preveo jedan niz ovih Platonovih dijaloga direktno, dakle, sa grčkog na arapski. To je ona prva faza prevoditeljskog pokreta, dakle, već u vrijeme kalifa Mamuna. Nešto kasnije, kažem, počelo je prevođenje drugih, počelo je prevođenje Aristotela i upravo će prevođenje Aristotela u principu izazvati neku prvoznanstvenu revoluciju. Jer često neke stvari mi kažemo da prije prevođenja Aristotela i poslije prevođenja Aristotela. Naprimjer, studije arapske poetike prije prevođenja Aristotelove poetike i prevođenja poslije. Naravno da je prevođenje poetike puno pomoglo i puno arapskih ideja o tome što je o poetici generalno potiče od toga kad su oni imali pristup Aristotelu i kad su znali kako Aristotel definira neke stvari, kako Aristotel definira metaforu, kako definira neke slične pojmove. Dakle, to je recimo posljedica toga. Da ne duljim, u principu to bi bio kraći odgovor. Evo, imam ja jedno pitanje. Znači, da li su Arapi smatrali superiornijim nad europskim narodima? Pa Arapi su smatrali da su superiornijim u odnosu, recimo, dobar primjer toga je Usama ibn Munkiz, zato što je čovjek koji doslovno je živio među jednim, da tako kažemo, kolonijom Europe, koja je to vrijeme bila, to je bilo Jeruzalemsko kraljevstvo na Levantu. I zanimljiv je, recimo, njegova observacija kada kaže jednom mjestu, ja da kažem na jednom mjestu, da je o medicini zapadnjaka, dakle Franaka, kako on kaže, jer su Franci u to vrijeme bio termin za križare. I onda kaže, na jednom mjestu kaže da je bio jedan bolesnik koji je patio nekakve, ako davno sam čitao, nemojte mu hvatiti za riječ, ali je patio nekakve kožne bolesti, vjerojatno. I onda je on, pitali su, da on je dao svoj savjet i rekao je da prepisao je nekakvu mast koju se treba nanositi na kožu i da će ta kožna bolest, a ne znam sad točno koja je, naravno, nisam nikakav stručnjak za to, i da će naravno to proći. I naravno on je prepisao, trebate to za tu mast, to stavite i to je to. I onda kaže, nakon toga je došao jedan liječnik od Franaka, od križara, i onda je rekao, ne, kaže, ovom čovjeku je zloduh, i onda je, kaže, njega je opsio neki demon, i onda je, kaže, u tom trenutku on je izvadio neki bat i batom ga udario po glavi da kao taj demon izađe iz njega. I kaže, naravno, kako ga je on udario batom po glavi, ovaj istog trena umro. I onda je u tom trenutku, kaže, u samoj Ibn Munkiz, kaže, ja sam otišao, a saznao sam o franačkoj medicini čak i više nego što sam htio znati. Dakle, on je, tu je jasan njegov dokaz, njegov mišljenje da je onda su oni superiorni. Što se tiče, recimo, Bizantinaca, s jedne strane, čak i u vrijeme vojne konfrontacije sa Bizantincima, brojni su, recimo, znali su da, u principu, da Bizantinci ipak imaju jednu visoku kulturu i da oni jesu ipak nasljednici nekakve visoke kulture, helenske kulture istočnog Mediterana. I u principu njihovim putovanjima, recimo kada su prolazili kroz Konstantinopol, oni su vidjeli da Konstantinopol ipak je jedan
ne samo da monumentalan grad u kojem su se oni divili Aja Sofiji i rekli da je to veličanstveno remek djelo, nego su u principu vidjeli da Bizantici su ipak sofisticirani ljudi, da je to ipak jedno pismeno društvo gdje postoje medicina, gdje postoje znanosti, gdje postoje ipak nekakav civilizirani vid života, nekakva visoka razina civilizacije. Manje su putovali ovi po Europi, tako da od tima generalno ima manje izvještaja. Ali kažem, ovi koji su, kad su na primjer križari došli na istok, tu su recimo razlike bile vidljive i kažem, u samoj jednom Mukis kaže, ja sam saznao njima čak i stvari koje nisam htio saznati, ali eto, saznao sam. Tako da u principu s jedne strane što se tiče nekakvih dostignuća u medicini, u nekim znanostima, korištenju nekakvih sprava koje su u Europi naravno bile nepoznate, tu su smatrali da su znanstveni superiorni i to se vidi kod njih. U tim stvarima objektivno i jesu, jer su mnogi od tih naravno tijekom križarskih ratova, naravno mnogi od tih stvari su naravno i došle u Europu. Dakle, stvari kao na primjer, ne znam, ove vjetrenjače, mlinovi i tako dalje, to su u principu nešto što u principu potječe manje više sa Levanta. Jer je, to je, dakle, to su sve stvari koje su došle u Europu i naravno brojni drugi predmeti, astrolab, neki predmeti, dakle, koje mjere nekakvi, i nisam stručnjak, ne bavim se znanošću, tako dalje. U principu većina tih stvari su u principu došle sa južne i istočne obale Mediterana na ovu zapadnu, dakle, i sjevernu. Dakle, s te strane nekakve tehnološke i znanstvene, oni su vjerovali da to jesu superiorni i da tu oni mogu poučiti druge. To je točno. Imamo li možda još koje pitanje? Izgleda da je to kraj pitanjima. Ovim putem bi zapravo zatvorio ovu radionicu o arapskoj kulturi. Zahvaljujem svim sudionicima i zahvaljujem Edinu na izvrsnoj radionici. I Edina, ako imaš možda još koju završnu riječ za naše sudionike. Hvala vam na pozornosti. Bilo mi je drago što sam vidio evo iste ljude da su bili tu kroz sva četiri ove epizode ove radionice i vidimo se naredni put. U redu, Edine, zahvaljujem. Zahvaljujem svim našim sudionicima. Sljedeći tjedan će biti radionica o utjecaju filmske kulture na filmske umjetnosti na popularnu kulturu iz voditelja Ante Brišića Mikulića, tako da vas ovim putem pozivam i na to. Sve u svemu, hvala vam na sudjelovanju i vidimo se uskoro. Pozdrav svima još jednom.